1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, proba, proba, test, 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 1, 2, 1, 2. Jedan, dva, tri, proba, proba, 1, 2, 3, proba. Dobar dan. Četiri, proba, 1, 2, 1, 2, proba, proba, 1, 2, 3, 4, test, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 3, 4, test, proba, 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 1, 2. Pa sad opet ko da? Sljubi opet zvuku. Aha, evo čujem, dobro. Evo pričam nekaj. 1, 2, 1, 2, proba, proba, test, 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 1, 2, 1, 2, proba, 1, 2, 1, 2, test, test, proba, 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 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1. Jedan, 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 jedan. Jako slabo. Znači čujem... 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Čekaj sad da vidim kako čujem. Aha, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, proba, 1, 2, 3, 4, test, proba, proba, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, proba, test, 1, 2, program mladih, demografski izazovi Republike Hrvatske i Europske unije nakon COVID. Jedan, dva, jedan, dva. Budućnost je u vašim rukama. COVID-19, mladi te mladi u budućnosti EU. Središnji državni ured za demografiju i mlade. Konferencija o budućnosti Europe. Neka se vaši glasovi čuju. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Program mladih, paneli 1, COVID-19, mladi te mladi. A sad te niš ne čujem sve puca na ovom. Puca, čujem u streamu. Da, pa kažem ali da upalim kuš tu da sam siguran da nije do kabla. Da hoću ih upaliti Bluetooth. Zašto mi sad neću uloviti? Nepoznati uređaj bi ja to najava. Koji sam ja sad? Zašto ih neću uloviti? Treba bi dati HyperX. To bi možda i driveri trebao skidati, da, ali ga neće naći. Nešto vraću ja ovo. Jedan, dva, jedan, dva. 1, 2, 1, 2. Test. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, test, test. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Hey, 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 test, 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 hey, test, test, hey, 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 test, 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 hey, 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 hey. Jel dolazi? Čekaj da vidim da li slušalice dolaziš. Sad ćemo vidjeti. Dobro, sad čujem slušalice. Sad sam čuo onaj tvoj... Čujem. Evo. Šta sad čuješ? Dobro je. Samo mi kažem ti probleme ovog kabla, treba bi ih spojiti na Bluetooth. Jel se normalno čuje dobro? Imaš problem? Samo slušaj. Da li se čujemo dobro? Hej, test, čujemo se dobro? Čujemo se dobro? Jel se čujemo dobro? Hej, test, hej, test, hej, test, hej, test. To su tvoje slušalice sad, jel? Čekam te. Aha, čekaš me. Ok, š, hej, moraš skroz stišat ovaj. Dobro, jel se čuje? Sad.
Hej, tu Ja mislim stišaš. dobro, sad čekaj sad dođe ovo tvoje. Test 1, 2, test 1, 2. Dobro te čujem. To je dobro, kvalitetan zvuk, sve ok, jel? Super, dobro. Ok. Test 1, 2, test 1, 2, test 1, 2, test 1, 2, test 1, 2. Test 1, 2, test 1, 2, test 1, 2. Test 1, 2. Test 1, 2, test 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7. Unije. Evo, meni dopustite da osim što sam pozdravila sve vas ovdje prisutne, pozdravim sve one koji su se odlučili slušati ovu konferenciju i pratiti sve ono što će se događati ovdje i putem online-a. Naravno, evo ja ću ovdje pozdraviti moju dragu prijateljicu, gospođu Dubravku Šuicu, potpredsjednicu Europske komisije za demokraciju i demografiju i drago mi je da je danas ovdje jer njezin doprinos našoj demografskoj konferenciji itekako je bitan. Znamo da su demografska i ekonomska stabilnost u svim državama članicama važan čimbenik sigurnosti i napretka Europske unije. Svjedoci smo kako je pandemija uzrokovana virusom COVID-19 negativno utjecala na te aspekte. Europska unija je mobilizirala sve raspoložive resurse kako bi državama članica pomogla u suzbijanju ove izvanredne krizne situacije za saniranje gospodarske i socijalne štete koju je pandemija izazvala. Upravo zato konferencija o budućnosti Europe pruža prostor svim europskim građanima da direktno i neposredno izraze svoje stavove i razmišljanja, postave pitanja i na njih dobiju odgovore. Uvažavajući njihove prijedloge u kakvoj Europi žele živjeti, dajemo priliku građanima da je oblikuju i da udruženim snagama stvorimo povezaniju, sigurniju i jednakiju Europsku uniju. Tako i danas želimo čuti na koji je način kriza promijenila njihovu svakodnevnicu. Hrvatski građani i naše mlade osobe iskusili su kakav je ona utjecaj imala na njihove živote, što su izrazili i u svojim stavovima koje smo prikupljali kroz naša anketna istraživanja u uredu. Frustracija zbog ograničavanja socijalnih kontakata i izlazaka, osjećaj usamljenosti, zabrinutost oko školovanja i obrazovanja, kritika odraslih u odnosu na odgovornost mladih, ali i strah od zaraze za članove svojih obitelji promijenila je njihove živote. To su samo neki od problema s kojima su se susretali mladi u Hrvatskoj tijekom pandemije. No, s druge strane, istraživanje nedavno objavljeno koje je provedeno i u kojem je sudjelovalo 27.000 učenika osnovnih i srednjih škola vrlo jasno govori kako COVID je na njih utjecao i na jednu pozitivnu stranu, a to je da su se ipak družili sa svojim obiteljima i poboljšavali su veze unutar samih obitelji. Gubitak posla ili financijske stabilnosti ili nestabilnosti na tržištu rada mogu negativno utjecati na dugoročno planiranje budućnosti mladih obitelji, ali isto tako i građana općenito. I upravo je Vlada Republike Hrvatske tijekom ove pandemije vrlo jasno odgovorila i na ovaj izazov. Ono što je svima poznato i treba naglasiti, sačuvana su radna mjesta. Uloženo je u one sektore koji su najviše pogođeni i negdje oko 400.000 radnih mjesta je sačuvano u Republici Hrvatskoj. Mnogi roditelji suočavaju se s otežanim uvjetima roditeljstva i dodatnim izazovima u usklađivanju privatnog i poslovnog života. Zato postoji potreba za žurnim mjerama kojima bi se trebale ublažiti dugoročne posljedice pandemije na stanovništvo, na mentalno zdravlje građana, na materijalnu sigurnost obitelji, na dobrobit naših starijih sugrađana, u konačnici i na demografske i na ekonomske procese. Tijekom ove pandemije mentalno zdravlje došlo je u fokus. Mentalnim zdravljem smo se doista počeli ozbiljno baviti. I mi smo u Središnjem državnom uredu za demografiju i mlade pokrenuli vrlo značajan projekt Brini o sebi, budi dobro, proživi COVID,
gdje su otvorene 21 linija na kojoj su radili stručnjaci, psiholozi iz Psihološke komore, Nacionalne psihološke komore. Pomagali su našim mladim sugrađanima, odgovarali na njihova pitanja, bili su im podrška tijekom ovog vremena. Kako tijekom pandemije, tako se ova linija isto tako pokazala jako dobra i nakon potresa. Središnji državni ured za demografiju i mlade prepoznao je od svog osnutka važnost mladih u rješavanju postojećih izazova, od obrazovanja, tržišta rada do stambenog zbrinjavanja. Ja bih zahvalila svim mladim ljudima koji su prihvatili suradnju i dijalog, ponudili svoje prijedloge, rješenja, budućih koraka, ali i aktivnosti. Pokrenuli smo portal za mlade kao platformu za aktivnu komunikaciju prema mladima. No Evropska unija već je odavno zakoračila u takozvanu demografsku starost. Tu Hrvatska nije izuzetak. Prosjek totalne stope fertiliteta u Evropskoj uniji je oko 1,6. Povećan je udio starog stanovništva. Dob rađanja prvog djeteta je gotovo 30 godina. Stoga su potrebne učinkovite politike koje će podržati obitelj, mlade, one koji se brinu o svojim članovima obitelji, osigurati dostojanstveno i aktivno starenje i dovoljno obiteljskog vremena. Također, osim materijalne podrške obitelji, nužno je osigurati dostupne i priuštive usluge. Tako je i Republika Hrvatska uložila i u rani predškolski odgoj i obrazovanje. Ulažemo u škole, ali moramo ulagati i u prometnu infrastrukturu, povezanost naših ruralnih i urbanih dijelova. Ja bih samo ovdje spomenula onu bitnu činjenicu da se u zadnje 3 godine izgradilo oko 200 novih vrtića i isto toliko ih se obnovilo. A isto tako moramo biti jasni da je u tim vrtićima oko 30% uključeno više djece nego što je bilo prije 3 godine. Dame i gospodo, današnja konferencija prilika je razgovarati o posljedicama koje je pandemija COVID-19 ostavila na demografsku sliku i mlade u Hrvatskoj, ali i u Europskoj uniji. Okupili smo se ovdje zajedno sa našim akademicima, znanstvenicima, vlastima, kreatorima politika u Hrvatskoj i Europskoj uniji, ali isto tako i našim civilnim društvom kako iz Hrvatske, tako i iz drugih zemalja. Razmjena iskustava, dosadašnja istraživanja, analiza politika u kontekstu COVID-19 pandemije doprinijet će kreiranju novih demografskih politika, ali isto tako i demografskoj revitalizaciji svake zemlje koja se bori sa ovom krizom. Vjerujemo da će kvalitetne analize naših znanstvenika i stručnjaka usmjeriti i nas kreatore politika i pomoći u kreiranju mjera i stvaranju novih rješenja za demografsku i gospodarsku revitalizaciju. Ne možemo zaboraviti i istaknuti da u suočavanju sa ovom pandemijom od velike važnosti su nam i lokalne i regionalne samouprave. One su te koje najbolje poznaju svoje stanovnike. Oni su ti koji su naši itekako hvale vrijedni partneri. Zahvaljujem inozemnim izlagačima koji će nam svojim primjerima i iskustvima njihovih zemalja pomoći u zajedničkom kreiranju rješenja za postizanje demografske i ekonomske stabilnosti kako u Hrvatskoj, tako i u svim drugim članicama Europske unije. Želim nam svima produktivan rad na današnjoj konferenciji, a vjerujem da će polučiti i konkretne prijedloge i zaključke za bolju budućnost Europe i svih njezinih građana. Hvala vam još jedanput. Zahvaljujemo državnoj tajnici Josić, a sada pozivam predsjednika Gradske skupštine, gospodina Joška Klisovića, da nam se obrati. Hvala. Poštovani uzvanici, poštovani sudionici konferencije, kao predsjednik Gradske skupštine, institucija koja je danas ovdje u fizičkom smislu domaćin, ja vam želim izraziti dobrodošlicu. I posebice želim pozdraviti potpredsjednicu Europske komisije, gospođu Dubravku Šuicu, izaslanika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Zvonimira Frku-Petršića, državne tajnike koji su naši stvarni domaćini u sadržajnom smislu, Željku Josić i Dragana Jelića, kao i saborske zastupnike, zastupnike u Europskom parlamentu i sve vas danas ovdje koji imate što reći na temu koja je izuzetno značajna za grad Zagreb. Demografija, demografski izazovi. Grad Zagreb, jedno od rijetkih mjesta u Hrvatskoj koji ima porast stanovništva svake godine. Prošle godine smo imali
novih negdje oko 3000 stanovnika doseljenih u grad Zagreb, što je oko 5 stanovnika dnevno grad ima više. U isto vrijeme imali smo pad novorođene djece po sličnoj stopi od 5 djece po danu. Manje nego što smo imali prethodne godine. Kada pogledamo 10 godina unatrag, u Zagreb je doselilo 20.000 ljudi. Od 2010. do 2020. U isto vrijeme svake godine trend pada nataliteta je bio očit. Pa tako samo recimo godine dvije da usporedimo 2010. i 2020. 600 djece manje rođeno. Zato vaš rad je izuzetno važan i za moj grad, za vaš grad. Bez ljudi ništa nema smisla. Pa niti europski projekt, niti grad. Dakle, tu smo, želimo znati koje su to mjere koje se predlažu da se poboljša natalitet, da se demografska obnova našeg grada, naše zemlje osigura. I tu će grad sigurno, koliko god može, pomoći i napraviti što god može. Zato rezultati vašeg rada ovdje danas su nam jako važni. Jer oni bi trebali udariti jednu viziju kako razvijati politiku demografije dalje. Ja vam želim zbog toga konstruktivan rad, produktivan rad i željno iščekujemo u stvari preporuke koje će proizaći sa ovog velikog skupa. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Klisoviću, a sada molim državnog tajnika u Ministarstvu rada i mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Dragana Jelića da nam se obrati. Hvala. Hvala lijepo. Dame i gospodo, zadovoljstvo mi vas je i čast sve pozdraviti i zahvaliti vam se na pozivu za sudjelovanje na konferenciji o budućnosti Europe. Naravno, posebno želim pozdraviti našu dragu potpredsjednicu Europske komisije Dubravku Šuicu, također izaslanika predsjednika vlade gospodina Zvonimira Frku Petešića, moju kolegicu i prijateljicu državnu tajnicu Željku Josić, evo i na dobrodošlicu u ovom prostoru želim pozdraviti predsjednika Skupštine grada Zagreba gospodina Joška Klisovića, također i eurozastupnike, saborske zastupnike i sve vas koji ste svojim dolaskom uveličali ovu konferenciju koja je vrlo bitna u ovom trenutku, kao što ste mogli čuti iz prethodnih govora. Kao što znate, odmah na početku COVID-19 pandemije Vlada Republike Hrvatske je brzom reakcijom donijela cijeli set mjera kako bi odgovorila na sve gospodarske izazove koji su u tom trenu pojavili. Tako smo mjerama za očuvanje, a sada i aktualnim zadržavanje radnih mjesta, osigurali zaštitu radnika i spriječili veliki rast nezaposlenosti i to je bio naš prioritet od početka. Od početka provedbe mjere za očuvanje radnih mjesta isplatili smo preko 12 milijardi kuna, što je još i više kad se uračunaju doprinosi koje smo oslobodili, znači poslodavci i radnike, i to smo isplatili za preko 700.000 radnika, odnosno za gotovo 120.000 poslodavaca. Sačuvali smo stabilnost tržišta rada, što je najbitnije i što jasno potvrđuju brojke. Krajem kolovoza ove godine imali smo gotovo 26.000 nezaposlenih manje nego krajem kolovoza 2020. godine. Sad nam je naravno na kraju ove pandemije, ja sam uvjeren da dolazi uskoro kraj, prioritet prelazak iz očuvanja radnih mjesta u kreiranje novih radnih mjesta. Jednom uskom segmentu poslodavaca je pomoć i dalje potrebno i mi ćemo ih nastaviti pomagati, ali veća količina sredstava iz državnog proračuna i europskih fondova usmjerit ćemo u stvaranje novih radnih mjesta. Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike te Hrvatski zavod za zapošljavanje kontinuirano potiču uključivanje svih nezaposlenih osoba na tržište rada, posebno mladih osoba koje prvi put ulaze na tržište rada, za koje provodimo mjere aktivne politike zapošljavanja već duži niz godina. Ova Vlada svake godine izdvaja oko 1 milijardu kuna za navedene mjere, a u zadnjih 5 godina uloženo je skoro 5,5 milijardi kuna, te obuhvaćeno preko 166.000 osoba. Mjerama aktivne politike zapošljavanja kontinuirano potičemo gospodarski razvoj, a samim tim i nova zapošljavanja. Uz pomoć mjera izravno utječemo i na otvaranje novih i kvalitetnih radnih mjesta. U zadnjih 5 godina u sklopu potpora za samozapošljavanje, koji su veliki i bitan segment mjera aktivnih politika zapošljavanja, uključili smo 26.000 osoba i uložili 1,5 milijardu kuna u njih, a u potpore za zapošljavanje više od 37.000 osoba i uložili preko 1,2 milijarde kuna.
Zahvaljujući tim velikim ulaganjima, nezaposlenog mladih je u kontinuiranom padu i broj mladih nezaposlenih smo u mandatu ove Vlade smanjili za više od 25.000. Bez obzira na to, mladi će nam i dalje biti u fokusu politika zapošljavanja jer im treba dodatno osnaživanje. Nerijetko, nakon završetka formalnog obrazovanja, mladi ljudi nisu u potpunosti spremni za ulazak na tržište rada, stoga im pomažemo putem potpora za pripravništvo. Ukoliko im nedostaju određene vještine, omogućili smo im korištenje mjera za obrazovanje, a od iduće godine uvodimo i novu mjeru vaučeri za obrazovanje. Putem Nacionalnog plana otpornosti i oporavka, o kojem možete mnogo čuti u zadnje vrijeme, Hrvatskoj su na raspolaganju značajna financijska sredstva, od čega se dio odnosi i na komponentu tržište rada i socijalna zaštita. Njome potičemo otvaranje novih radnih mjesta u zelenoj i digitalnoj industriji. Na raspolaganju nam je 2 milijarde kuna kojima planiramo poticati zapošljavanje upravo u održive grane gospodarstva koje će se u budućnosti najviše razvijati. Jedna od najvažnijih novih mjera koje sam već napomenuo vezano uz mlade bit će obrazovanje putem sustava vaučera. Vaučer će se dodjeljivati za obrazovanje u području digitalnih i zelenih poslova te u skladu i principima Hrvatskog kvalifikacijskog okvira, odnosno u skladu sa stvarno utvrđenim potrebama za specifičnim vještinama na tržištu rada. Od predviđenih 30.000 vaučera koje ćemo dodijeliti u narednom periodu i koji će se dodjeljivati i za zaposlene i na nezaposlene osobe, najmanje 40% vaučera dodijelit će se dugotrajno nezaposlenim osobama, neaktivnim osobama i mladima. Prosječni iznos vaučera je 10.000 kuna, a na ovaj način omogućavamo dodatno stjecanje znanja i vještina potrebnih na tržištu rada kako bi se korisnici brže zaposlili ili napredovali u već svojim postojećim poduzećima. Planiramo i nove mjere aktivne politike zapošljavanja, kroz koje će se poticati zapošljavanje te samozapošljavanje povezano sa zelenom i digitalnom tranzicijom gospodarstva. Ukupno planiramo uključiti skoro 27.000 osoba, pri čemu će poseban fokus opet biti na dugotrajno nezaposlenim osobama te mladima. Nadalje, Ministarstvo rada od 2013. godine kontinuirano provodi provedbu garancije za mlade, koja je omogućila uspostavu sustava podrške mladima od 15 do 29 godina, koji se nalaze u takozvanom NEET statusu, odnosno osobe koje nisu ni zaposlene, koje nisu u sustavu redovitog obrazovanja ili u sustavu obrazovanja odraslih. Cilj je da se tu skupinu brzo uključi u rad ili u daljnje obrazovanje. Provedba garancije za mlade povezana je sa 4. načelom Europskog stupa socijalnih prava koje traži da se svim osobama mlađima od 30 godina u roku od 4 mjeseca nakon gubitka radnog vremena ili prestanka formalnog obrazovanja ponudi kvalitetno radno mjesto, nastavak školovanja, naukovanja ili pripravništvo. Dio ulaganja iz NPO-a odnosi se na jačanje sustava socijalne skrbi, jer je društvo jako onoliko koliko jaka i njegova najslabija karika. Briga o svim skupinama društva, a pogotovo onim najranjivijima, neodvojiva je od naše vizije visoke kvalitete života, cjelokupne zajednice, a utječe i na demografske trendove. Na tom tragu sredstvima Europskog socijalnog fonda financirat ćemo i projekte za produljenje radnog vremena dječjih vrtića, za što je do sada već izdvojeno više od 315 milijuna kuna, a u tijeku je ugovaranje druge faze kroz koju će se dodatno osigurati 300 milijuna kuna. Sustavna briga o najmlađima jedan je od važnih preduvjeta za usklađivanje poslovnog i privatnog života te poboljšanja demografske slike Hrvatske. Također, nastavljamo širenje mreže socijalnih usluga namijenjene brizi o ovisnim članovima obitelji, poput starijih osoba i osoba s invaliditetom, što će se također financirati iz budućeg financijskog razdoblja. Hrvatskoj je na raspolaganju 2 milijarde eura iz Europskog socijalnog fonda plus, što ćemo uložiti u ostvarenje strateških ciljeva u području zapošljavanja, socijalne uključenosti, obrazovanja i zdravstva. I na kraju, da zaključim, svim navedenim mjerama poduzimamo aktivnosti kako bismo dodatno poboljšali trendove na tržištu rada i osnažili socijalnu uključenost svih građana Republike Hrvatske. Daljnje aktivnosti usmjeravamo na stvaranje održivih i kvalitetnih radnih mjesta te poticanje poduzetništva, a dodatno ćemo ulagati u obrazovanje i razvoj vještina sukladno potrebama tržišta rada. Želim nam svima uspješnu konferenciju koja je vrlo bitna u ovom trenutku. Ja sam uvjeren, kao što su i moji prethodnici rekli, da ćemo izaći sa kvalitetnim zaključcima i kako ćemo vidjeti kako ćemo što bolje odgovoriti na demografske izazove koji su uzrokovani pandemijom COVID-19. Hvala lijepo. Hvala državnom tajniku Jeliću. A sada molim izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske, predstojnika ureda Zvonimira Frku-Petešića da nam se obrati. Hvala.
Dobar dan svima. Drago mi vas je sve pozdraviti, posebno potpredsjednicu Europske komisije Dubravku Šuicu, koja je danas ovdje s nama, poštovana državna tajnice, cijenjeni državni tajniče, zastupnice u Hrvatskom saboru, zastupnici u Europskom parlamentu, predsjedniče Gradske skupštine, dragi sudionici, posebno predstavnici udruga, dame i gospodo. Drago mi je što vas mogu danas pozdraviti u ime predsjednika Vlade Andreja Plenkovića i sudjelovati na ovom događanju u okviru konferencije o budućnosti Europe na temu strateškog pitanja budućnosti Hrvatske, konkretno demografskih izazova i revitalizacije. Još jednom pozdravljam potpredsjednicu Europske komisije koja je zadužena za tijek konferencije o budućnosti Europe, koja treba uključiti sve generacije kako bi se što bolje vodilo računa o potrebama svih građana diljem Europske unije, pa tako i u Hrvatskoj. A današnja tema posebno je važna upravo nama, koji zajedno sa 15-ak drugih država članica, koji se suočavamo s visokom stopom mortaliteta, niskom stopom nataliteta, te sukupnim starenjem stanovništva, što je strukturni problem velikog dijela Europske unije. Podsjetio bih da smo još 2019. nakon europskih izbora iz perspektive Hrvatske zatražili da se u novi strateški program Europske unije za 2019. do 2024. unese upravo demografija kao prioritet. I to je učinjeno upravo na našu inicijativu, a povjerenici iz Hrvatske je demografija ušla u portfelj, zbog čega smo ponosni jer smatramo da je to strateško pitanje koje do sada nije bilo prepoznato na najvišoj razini u Europskoj uniji i od sada to jest. Uz to u okviru pregovora o novom višegodišnjem financijskom okviru i instrumenta EU iduće generacije zalagali smo se za dodatna sredstva za Hrvatsku, ponajprije zbog suočavanja s demografskim izazovima. I to smo učinili s punim pravom jer smo najmlađa država članica i stoga i kraće od drugih članica Europske unije. Isto tako, tijekom hrvatskog predsjedanja Europskom unijom u prvoj polovici prošle godine uspješno smo predvodili proces donošenja zaključaka Vijeća Europske unije na temu demografski izazovi put naprijed. I ti su zaključci postavili temelje za razmatranje svih izazova i utjecaja demografskih trendova na europsku ekonomiju i društvo, ali i omogućili, što je novost, da se demografske mjere ubuduće mogu financirati iz europskih fondova kako bi se išlo u smjeru demografske revitalizacije Hrvatske i naravno starog kontinenta. Vrijedi možda podsjetiti da je 1900. Zemlje današnje Europske unije su činile 25% svjetskog stanovništva. Dakle, svaki 4. stanovnik zemlje je bio stanovnik jedne od zemalja današnje Europske unije. Današnja Europska unija čini 5,5% ukupnog stanovništva svijeta. I to najbolje i zorno pokazuje što znači starenje Europske unije u usporedbi, na primjer, ako uzmemo Afriku, susjednu Afriku, koja ima 1,1 milijuna stanovnika i koja će do 2050. za 30 godina više nego udvostručiti broj svojih stanovnika na 2,5 milijarde, zbog činjenice da svaki drugi stanovnik Afrike danas ima ispod 29 godina, svaki treći ispod 15 godina. Neki od čimbenika koje trebamo imati na umu su ubrzano starenje stanovništva, što utječe na radnu snagu i nepovoljan omjer umirovljenika i aktivnih radnika. Rastuća potreba za podrškom starijem stanovništvu uz osiguranje aktivnijeg i zdravijeg starenja. Tu je i potreba za snažnijom integracijom žena na tržište rada, kao i prilagodba novim oblicima rada za žene i muškarce.
Također, usmjerenost kvalitetnijoj brizi o djeci te osiguranje dostupne i kvalitetne usluge ranog odgoja i obrazovanja, kao i razmatranje financijske pomoći obiteljima uz daljnja ulaganja u djecu. Osim tih čimbenika, mobilnost je istaknuta kao dodatan element koji značajno utječe na demografske promjene u različitim regijama Europske unije, što se dakako odnosi i na Hrvatsku. Svi ti čimbenici utječu i dalje na demografske trendove, a još su naglašeniji s izbijanjem pandemije COVID-19 i naravno nakon razornih potresa koji su nas pogodili i koji su utjecali na financijske prilike i kvalitetu života većine naših sugrađana i obitelji, čega smo kao Vlada itekako svjesni. Uz demografske izazove u desetljećima pred nama suočavat ćemo se sa sve izraženijim klimatskim promjenama koje će biti daleko najveći izazov ovog stoljeća, što će demografska pitanja dodatno usložiti. Zato je važno već danas uključiti i klimatske izazove u promišljanje demografskih politika. Dame i gospodo, Hrvatska već 30 godina samostalno odlučuje o vlastitoj sudbini. Rješavamo pitanja demografske tranzicije, te usmjeravamo brojna ulaganja iz nacionalnih i europskih sredstava u brojne razvojne projekte diljem Hrvatske. Za državu smo se izborili na teži način od drugih, obranom i pobjedom u Domovinskom ratu, koji je uzeo, nažalost, svoj danak u ljudskim životima i prouzročio mnoga razaranja, što nas je nazadilo za otprilike desetljeće i pol u odnosu na druge srednjoevropske države. No, imamo svoju državu, ona je danas punopravna članica Europske unije i Sjevernoatlantskog saveza, a na nama je da u ovom trenutku u povijesti i gledajući u budućnost razmišljamo i onome što slijedi, ma koliko to daleko bilo. Ali imamo državu u kojoj se natalitet smanjio za 3 puta od kraja Drugog svjetskog rata do danas, a mortalitet je više manje ostao isti. Od 1991. smanjuje se i broj stanovnika, u kojoj nas je danas oko 4 milijuna, vidjet ćemo točne rezultate s popisom stanovništva. To se ponajprije odnosi na demografske izazove s kojima se suočavamo, uslijed starenja stanovništva, produžavanja životnog vijeka i još uvijek malog broja rođenih. Dakle, danas u Hrvatskoj dnevno umre u prosjeku oko 150 ljudi, a rodi se oko 100. Zato je i prošle godine predsjednik Vlade istaknuo da je strateško pitanje hrvatske budućnosti upravo demografski opstanak našeg naroda. Ostanak mladih i povratak iseljenih uz njihov prosperitet i sigurnost te kvalitetan život u svakom dijelu Hrvatske. Podsjetit ću vas da je predsjednik Vlade pred koji dan iznio procjene Državnog zavoda za statistiku prema kojima su sredinom 2020. osobe starije od 65 godina činile preko 21% ukupnog stanovništva Hrvatske, dok bi do 2050. njihov udio trebao narasti na 30%. To je usporediva situacija s prosjekom na razini cijele Europske unije, gdje ih je prošle godine bilo, dakle, starijih osoba 20,3%, a do 2050. se očekuje 29,5%, dakle, usporedive brojke. Isto tako podsjetio je na to da će prema izvješću o starenju starog kontinenta od 2016. do 2070. na području Europske unije očekivani životni vijek za muškarce porasti sa 70,3 na 86,1 godinu, a za žene s 83,7 na 90,3. Naravno, te procjene ne uključuju učinak klimatskih promjena koje će značajno utjecati na sve današnje procjene koje smo u stanju napraviti, ne samo u Hrvatskoj, nego diljem svijeta. Uz razvoj zdravstva, veću kvalitetu života i gospodarski i društveni napredak, životni vijek sve je dulji. A pred društvom je, osim izazova ostvarivanja
kvalitetne podrške za dostojanstveno, zdravo i aktivno starenje naših sugrađana, potrebno osigurati poticajne mjere za jačanje obitelji i povećanje broja rođenih. Kako bismo sustavno pristupili pitanju demografske revitalizacije Hrvatske, u prvom mandatu ove Vlade demografija je podignuta na razinu ministarstva i pozdravljam ovdje i bivšu ministricu Murganić i bivšu ministricu Bedeković, što je u novom mandatu dodatno ojačano. Horizontalno pitanje demografije spojili smo sa sektorom mladih, koji su i nositelji demografske vitalnije Hrvatske, jer njihovo osamostaljivanje od roditelja i zasnivanje vlastitih obitelji izravno utječe na demografsku sliku zemlje. Uz to uspostavili smo Vijeće za demografsku revitalizaciju, čija je zadaća da koordinira nadležna ministarstva i državna tijela u provedbi demografskih politika. I zato što demografija zahvaća sve segmente društva i politika, uveli smo kod prijedloga propisa obavezno navođenje njihovih očekivanih demografskih učinaka. Donesena je Nacionalna razvojna strategija do 2030. godine koja prepoznaje potrebu za izgradnjom poticajnog okruženja za mlade i obitelji, te demografsku revitalizaciju i bolji položaj obitelji postavila za strateški cilj i to pod razvojnim smjerom jačanja otpornosti na krize. Uz to naglasili smo i cilj jačanja povezanosti s Hrvatima izvan Hrvatske uz osmišljavanje poticajnih mjera za povratak hrvatskog iseljeništva. Isto tako očekujemo da će se na demografsku situaciju pozitivno odraziti reforme i ulaganja koja ćemo provoditi u okviru Nacionalnog plana oporavka i otpornosti u već spomenutoj vrijednosti od 6,3 milijarde eura bespovratnih sredstava, te da će to pomoći rješavanju pitanja koja su prioritet na području demografske politike i politike za mlade. U tijeku je izrada dvaju važnih strateških dokumenata Vlade, Strategije demografske revitalizacije Hrvatske do 2031. godine, te Nacionalnog programa za mlade, koji će usustaviti naše napore u demografskoj obnovi Hrvatske, kao i u jačanju položaja mladih u društvu. Dame i gospodo, zaustavljanje negativnih trendova, osobito iseljavanje mladih, uz stvaranje preduvjeta za kvalitetan život u Hrvatskoj, jedno je od najvažnijih razvojnih pitanja zemlje na koje moramo odgovoriti i oko kojeg trebamo graditi široki društveni konsenzus. Tu prije svega moramo razlučiti između tri smjera politika Vlade. Prvo, prema mladima, drugo, prema obiteljima i treće, prema svim drugim društvenim i gospodarskim akterima kako bismo dali svoj doprinos demografskoj revitalizaciji Hrvatske. Mlade vidimo kao glavne nositelje budućeg razvoja Hrvatske, pogotovo u pogledu zelene i digitalne transformacije Hrvatske, jer je njihova generacija upravo najpozvanija da to predvodi. Današnje ulaganje u zelenu i digitalnu tranziciju je ponajprije ulaganje u budućnost mladih, u sigurnost budućih obitelji, jer o njoj ovisi koliko ćemo se uspješno nositi s izazovom klimatske krize u koju je svijet ušao. Upravo o kvalitetnom obrazovanju mladih i o njihovom stabilnom zapošljavanju, osobito na neodređeno vrijeme, ovisi preokretanje demografskih trendova, ali i održivost zdravstvenog i mirovinskog sustava. Zato smo ukinuli provedbu mjere stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa ili popularno SOR-a, te jačamo mjere pripravništva i samozapošljavanja kao kvalitetnije perspektive zapošljavanja mladih. Mlade do 25 godina starosti zaposlene preko ugovora o radu oslobodili smo od plaćanja poreza na dohodak, dok smo mladima do 30 godina tu obvezu prepolovili. Ulaganjem u škole i visoko obrazovanje, podizanje minimalne studentske satnice i ulaganjem u centre kompetentnosti i studentsku infrastrukturu te u politiku stipendiranja podižemo kvalitetu učenja i studiranja u Hrvatskoj. Uz pojedine sektorske mjere
u poljoprivredi, kulturi, sportu, zdravstvu, obrazovanju, te kroz stvaranje kvalitetnih mogućnosti za mlade u ruralnim i urbanim sredinama, nastojimo pridonijeti demografskoj i gospodarskoj revitalizaciji svakog dijela Hrvatske, pogotovo brdsko-planinskih i potpomognutih područja i otoka. Posebno se to odnosi na područja pogođena potresom, na Banovinu i okolne županije, ali i na područje 5 slavonskih županija, čiji ravnomjerni razvoj potičemo kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem. Predstoji nam zagovaranje stabilnijeg zapošljavanja mladih, nastavak podizanja plaća za veću financijsku i kreditnu sposobnost mladih, kao i smanjivanje stope nezaposlenosti na 10%. Poseban prioritet nam je i obrazovanje mladih, te reaktivacija mladih koji nisu zaposleni, ne obrazuju se niti se usavršavaju, što će biti omogućeno i kroz plan oporavka, kao i podrška mladima s invaliditetom te mladima u riziku od siromaštva. Uz društveno osnaživanje mladih, kroz populacijsku, poreznu, stambenu i socijalnu politiku jačamo obitelji i svakog njenog člana. Unaprijedili smo zakonodavstvo koje uređuje pitanje doplatka za djecu i rodiljne te roditeljske potpore. U proteklih 5 godina udvostručili smo roditeljsku naknadu te podigli sa 2660 kuna na 5600, što je gotovo na razini medijalne plaće. Ključni cilj mjere je stvarati povoljnije okruženje i financijske uvjete za obitelji s novorođenom djecom. Povećali smo i dohodovni prag za ostvarivanje doplatka za djecu za 40%, s 1660 na 2328 kuna po članu kućanstva. Povećana je visina novčane naknade za nezaposlene roditelje te za zaposlene roditelje koji ne ispunjavaju propisani uvjet staža s 1660 kuna na 2328 kuna. Kontinuirano se ulaže u poboljšanje materijalnih uvjeta u vrtićima i potiče bolju ravnotežu privatnog i poslovnog života roditelja, posebno mladih roditelja. U proteklih 5 godina gradi se ili se unapređuje 500 vrtića diljem Hrvatske. Sufinancira se troškove vrtića roditeljima, a osiguran je i dvosmjenski rad u 100-tinjak vrtića u Hrvatskoj. To je dosad daleko najambiciozniji program gradnje i obnove vrtića u Hrvatskoj. Preko 22.000 mladih obitelji riješilo je stambeno pitanje subvencioniranim stambenim kreditima, a u tim je obiteljima rođeno ili usvojeno preko 4.100 djece. Svjesni smo važnosti stambene politike za mlade i obitelji, te se kontinuirano razmatraju i druge mjere uz programe poticajne stanogradnje koji će pridonijeti stambenom osamostaljivanju mladih. Dame i gospodo, uz populacijske i druge mjere važno je da svi društveni akteri osvijeste da mogu pridonijeti boljem položaju mladih i obitelji. Tu mislim na sve društvene aktere, na poslodavce koji osiguravaju kvalitetnija radna mjesta i kojima je stvoren prostor za doprinos kroz poticajne mjere koje je Vlada omogućila poreznim rasterećenjima. Na jedinice lokalne i regionalne samouprave koje najbolje poznaju potrebe svojih stanovnika i kojima su preko javnih poziva dostupna značajna sredstva za pojedine usluge i rad vrtića, škola i drugih institucija važnih za demografsku vitalnost tih područja. Naravno, na udruge civilnog društva koje promiču položaj i uključivanje mladih, roditeljstvo i druge usluge i ciljeve koji se financiraju kao aktivnosti udruga. I naposljetku na znanstvenu i akademsku zajednicu koja treba pridonijeti kroz istraživanja i stručne podloge temeljitim analizama stanja i razvoju demografske politike. Dobar je primjer šireg društvenog doprinosa ciljevima demografske revitalizacije nova usluga u sustavu e-građani, e-dječja kartica Mudrica, koju smo uveli u prosincu 2020. i koja postupno postiže one rezultate za koje je uspostavljena. Cilj projekta je u suradnji s javnim i privatnim sektorom da se osiguraju pogodnosti i popusti na proizvode i usluge partnera
te da se osiguraju uštede po budžet roditeljima s djecom. Do kraja rujna ove godine u uslugu e-dječja kartica uključeno je 13.000 korisnika, a pogodnosti za roditelje nudi 89 javnih i privatnih partnera. Htio bih ovdje posebno spomenuti suradnju više društvenih aktera koja je pokrenuta radi postizanja podrške i osiguranja mentalnog zdravlja mladih zbog posljedica pandemije i potresa. Pandemija i potresi utjecali su na obrazovanje, zapošljavanje i kvalitetu života mladih, te su pokrenute telefonske linije u svih 20 županija i u gradu Zagrebu, što je osiguralo podršku našim mladima kojima je ona najpotrebnija. Dame i gospodo, ova konferencija koja ima dva segmenta pridonijet će i raspravi o budućnosti Europe, ali i Europske unije. Hrvatskoj je u ovom desetljeću na raspolaganju 30 milijardi eura europskih sredstava za razvojne projekte, što će imati ključan utjecaj i na kvalitetu života i poslovanja u zemlji. U tijeku je popis stanovništva koji će biti referentan podatak i polazišna točka za sve naše daljnje mjere. Nastavit ćemo poduzimati mjere u smjeru jačanja mladih, obitelji, te u postizanju šireg društvenog konsenzusa i aktivnosti za demografsku revitalizaciju Hrvatske. Svi projekti koje poduzimamo, od vrtića i škola do društvenih domova, poduzetničkih centara i kompletne infrastrukture, neće imati smisla ako nas ne bude. Radimo svi u tom smjeru da se mladi kvalitetno obrazuju, da imaju kvalitetne poslove, da se lakše samostalno odlučuju na zasnivanje obitelji, da obitelji kvalitetnije žive, da roditelji imaju dobru ravnotežu poslovnog i privatnog života i da se obitelji mogu, ako žele, dodatno proširiti. Svi tome mogu pridonijeti svojim primjerom, a Vlada će tome dati punu podršku, osobito podizanju indeksa razvijenosti kako bi mladi ostajali, a oni koji su otišli kako bi se vraćali. Pažljivo ćemo osluškivati prijedloge, a vjerujem da će neki od prijedloga s ovakvih konferencija rezultirati i novim mjerama Vlade koje će dati doprinos pokretanju prijeko potrebnog demografske revitalizacije Hrvatske i preokretanju demografskih trendova. Hvala vam lijepa. Hvala gospodinu Frki Petešiću. Pozivamo sada potpredsjednicu Europske komisije za područje demokracije i demografije Dubravku Šuicu da nam se obrati i otvori ovu konferenciju. Hvala. Hvala vam lijepo. Dobar dan svima. Poštovana državna tajnice, draga Željka, hvala na pozivu na ovu konferenciju. Domaćine Gospar Klisović, dragi ostali državni tajnici, europski zastupnici, hrvatski zastupnici u Hrvatskom saboru, ostali sudionici ove konferencije. Drago mi je što danas mogu s vama podijeliti nekoliko ideja oko demografske budućnosti Europske unije, ali ujedno i Hrvatske. Ono što mi je posebno drago, to je da se ova konferencija održava u okviru konferencije o budućnosti Europe, što je vrlo važno, i nadam se da ćete kasnije, kad završi konferencija, vaše zaključke prenijeti na višejezičnu digitalnu platformu koja je srce naše konferencije o budućnosti Europske unije. Budući da govorim u ime Europske komisije, pokušat ću se držati zadanog teksta i zadanog vremena, jer tako funkcioniramo. Činjenica je da, kao što sam rekla, ova konferencija se održava u okviru konferencije o budućnosti Europe i time ima još veću dimenziju, jer svako razmišljanje o budućnosti Europe, bez da uzmemo u obzir demografske promjene koje direktno utječu na naše živote, što smo imali priliku čuti i do sada, ne bi imalo nikakvog smisla. Znači, što je važno napomenuti, demografiju treba promatrati globalno, jer ako je ne promatramo globalno i ako ne pratimo trendove na ostalim kontinentima, posebno u Africi, teško ćemo razumjeti predviđanja koja govore da će naše stanovništvo Europske unije predstavljati samo 4% 2070. godine.
To ne znači nužno da će biti manje nas Evropljana, nego to znači one brojke koje smo imali priliku čuti od predstojnika Ureda predsjednika Vlade. Znači, proporcionalno ćemo predstavljati manji postotak vjerojatno i znate da zahvaljujući razvoju znanosti živimo dulje. Kao što je rekao gospar Zvonko, rekao je da je trenutno aktualno ubrzano starenje. Nije ubrzano starenje, nego je starenje fenomen, to je bio jedan lapsus. Znači, starenje je fenomen koji je doseg ovoga društva, doseg razvoja civilizacije i mi to starenje je fenomen koji se događa baš na evropskom kontinentu, ali ga trebamo znati i iskoristiti u najboljem smislu riječi. Znači, živimo u prosjeku 10 godina dulje, u prosjeku u zadnjih 50 godina, što je ogroman doseg razvoja tehnologije, medicine i tako dalje, ali ujedno moramo naći način kako tome doskočiti, odnosno kako adresirati taj problem. Zato je znanje o budućnosti svjetskog stanovništva ključ naših svih politika, jer naše političko planiranje treba biti zasnovano na tim činjenicama, inače sve su mjere isprazne ukoliko to tako ne promatramo. Znači, moramo adresirati demografske izazove jer oni mogu direktno utjecati na upravo ove dvije velike tranzicije koje smo spomenuli, a to su zelena i digitalna tranzicija i mogu negativno utjecati na to i može se dogoditi da ne možemo provesti tu tranziciju ukoliko demografske promjene ne uključimo u sva naša razmišljanja. U rujnu sam sudjelovala na jednoj konferenciji ovdje u Hrvatskoj, zvala se Ostati u Hrvatskoj i nakon pandemije COVID-19. Na vrlo sličnu temu ga je tu konferenciju organizirao Svjetski savez mladih Hrvatske, pa nekako i ovaj današnji skup možemo promatrati u tom kontekstu. Pitanje je vrlo relevantno, ne samo iz domaće perspektive kao što smo čuli, nego ono stvarno egzistencijalno i kritično i iz evropske, jer se vrlo lako može preslikati na druge države članice. Ne radi se ovdje samo o Hrvatskoj, nego primjer Bugarske, Rumunjske, Latvije, Litve, pa čak na dijelove Španjolske, velike dijelove Španjolske i Portugala. Pandemija, kao što smo čuli, je nažalost pogoršala već postojeće nepovoljne demografske trendove u Europskoj uniji, a statistički podaci kojima sada već raspolažemo za 2020. godinu ukazuju na daljnje smanjenje nataliteta u većini država članica, ali i na odgađanje odluke o roditeljstvu kod mladih. I tu istu sliku, nažalost, bilježimo i u Hrvatskoj. Dodatni problem uz negativni prirodni rast predstavlja iseljavanje mladih koje smo čuli, koje mijenja strukturu stanovništva na način da u pojedinim područjima ostaju samo stari, dok aktivno stanovništvo praktički nestaje. Upravo iz ovog razloga ovu današnju raspravu smatram od kritične važnosti, kao što sam rekla, jer naš je cilj koliko je god to moguće s europske razine pripomoći stvaranju uvjeta koji će mlade motivirati da ostanu doma, ali bez da budu zakinuti u svom privatnom i profesionalnom životu, već upravo suprotno, da svojim znanjem i poduzetničkim duhom učine vlastite države i vlastite regije, a posebno našu Hrvatsku, uspješnom i atraktivnom za život i rad, ne samo za sebe, nego i za druge. Istovremeno, znamo da je sloboda kretanja jedan od temelja Europske unije, prilika koju su naši građani i naši mladi dobili ulaskom u Europsku uniju i svi mi, ona je nesagledivih razmjera. Unutarnje granice više praktički ne predstavljaju nikakvu prepreku, možemo se obrazovati dalje gdje god želimo, tražiti prilike za stručna usavršavanja u bilo kojoj državi članici ili zaposliti se tamo gdje će naše znanje biti bolje vrednovano ili najbolje vrednovano. A u čitavom tom procesu ne smijemo zaboraviti ni našu zemlju, naše gradove, županije, učiniti ih primamljivima. Pokazati i dokazati i sebi i drugima prednosti života i rada u Hrvatskoj. To znači jačati naša sveučilišta, poticati poduzetništvo, maksimalno iskoristiti zelenu i digitalnu tranziciju u našu korist, tako da Hrvatska može postati sinonimom ne samo za prekrasne turističku destinaciju i ljetni odmor, nego i poticajnu mladu ekonomiju koja raste i koja pršti inovacijama. Jer to su vrijednosti koje će dovući ne samo fondove o kojima mi puno govorimo i koji su nam jako važni, ali prvenstveno treba dovući investicije. To je slika koju bi u Hrvatsku trebala privući mlade talente iz cijele Europe i iz cijelog svijeta.
Slika Hrvatske koju primjerice Mate Rimac projicira je upravo ta. Možda za sada najuspješnija, ali sigurno ne i jedina, to je važno napomenuti, jer ima još svijetlih primjera koji pokazuju kako se iz Hrvatske može napraviti globalna firma, globalna tvrtka, i to ne samo iz Zagreba, nego i iz manjih mjesta, poput primjerice Vodnjana i firme Infobip. Dakle, imate primjere i druge koje možda nedovoljno naglašavamo. Ono što želim reći, da nam je cilj kad razmišljamo o demografiji, ne smije biti spriječiti ljude da odlaze. To ne smijemo na taj način tumačiti. Ne smijemo ih spriječiti da odlaze, da traže budućnost negdje drugdje. Upravo suprotno. Mi trebamo iskoristiti sve fantastične prednosti koje nam članstvo u Europskoj uniji nudi i stvoriti ovdje i danas takve prilike da sami postanemo toliko atraktivni da demografske promjene koje bilježimo, kojima smo imali priliku čuti, krenu u drugom pozitivnom smjeru. To je naš cilj. Dakle, ne spriječavati, nego činiti da budemo atraktivni. Da brain drain, moram na engleskom sad reći, bude brain gain, da bude brain circulation ili najnoviji izraz da bude brain boosting. To je nešto što želimo postići, dakle da taj odljev mozgova postane atraktivan, odnosno da cirkulira, odnosno da jača. Znači, čuli smo da je demografija novi portfelj u Europskoj uniji. Možda bih ovdje mogla reći, želimo da takozvane geografije nezadovoljstva mogu postati geografije prilika. To je sad direktni prijevod iz engleskog. Na koji način objasniti vezu između demografije i demokracije? Dakle, to su me mnogi pitali na početku mandata. Prvo je riječ demos koja govori ljudi, narod, znači sve je o ljudima, sve je o nama i sve bi ovo bilo uzaludno ukoliko ne bi bilo ljudi. Zašto je povezano u jedan portfelj? Kad govorimo o demokraciji, to je uglavnom ova konferencija o budućnosti Europe, o kojoj sam rekla na početku i kojom želimo uključiti sve građane Europske unije, od mladih do starijih, pa evo u zadnjem panelu smo imali građane, najmlađi je bio 16 godina, a najstariji je bio 85 godina na panelu u Strasbourgu. Želimo ih uključiti da zajedno s njima promišljamo budućnost Europske unije. Dakle, ne želimo ni u kojem slučaju vama zastupnicima umanjiti vašu ulogu predstavničku, niti vama zastupnicima također ovdje u Skupštini, nego želimo vas jačati idejama koje dolaze od strane građana. Bilo je nekih zamjerki gdje su mi rekli pa da, ali mi smo izabrani direktno od građana i nemamo potrebu da nas oni još jačaju. Mi komuniciramo s našim izbornim jedinicama, s našim građanima. Međutim, smatramo da u vremenu razvoja ove tehnologije o kojem govorimo, smatramo da u vremenu u kojem 4 godine između 2 izbora ili 5 godina između europskih izbora je predugo razdoblje da se ne bi građani uključili sa svojim idejama i dali nam možda taj poticaj da uključimo njihove ideje. I zbog toga je ova konferencija organizirana tako da je malo komplicirana njezina struktura, međutim ona je vrlo bitna jer ta digitalna platforma koju sam na početku spomenula, na njoj se događaju ideje i zaključci. Te ideje i zaključci odlaze u europske građanske panele gdje oni raspravljaju o tim temama. Iz tih europskih građanskih panela ide se na plenarnu konferenciju gdje se susreću građani, predstavnici tih građana, zastupnici nacionalni, zastupnici Europskog parlamenta, predstavnici vlada, predstavnici Europske komisije i predstavnici civilnog društva. Dakle, svi zajedno razmatraju moguće europske politike i europsku budućnost. To je malo neviđena vježba demokratska koju nijedna demokracija u svijetu nije nikad pokušala. Europska unija se odvažila na takvo nešto jer smo osjetili da građani hoće veći doticaj sa kreiranjem europskih politika, a ne da se europske politike događaju u takozvanom briselskom bablu. Znači, hoćemo pokazati da jedan obični građanin iz nekog najudaljenijeg otoka ili iz neke najudaljenije planine može utjecati na kreiranje europskih politika. To je zapravo cijela bit konferencije o budućnosti Europe. Znači, to je taj demokratski dio. Demografski dio je očito da su promjene evidentne. I što se dogodilo? Dogodilo se da u nekim manjim mjestima, u zabačenim mjestima, ljudi jednostavno odlaze mladi u gradove, kao što znamo da je to fenomen svugdje. Znači, nije više
velika razlika istok-zapad Europske unije, nego je velika razlika i podjela ruralno-urbano. To je podjela nova koja se događa u Europskoj uniji, koje možda još uvijek nismo toliko svjesni. I ta ruralno-urbana podjela govori o tome da građani koji ostaju tamo sami, stariji, bez usluga, bez autobusa, bez medicinskih usluga, bez vrtića i tako dalje, a da ne govorimo bez interneta, oni bivaju nezadovoljni i počinju kriviti demokraciju i demokratske procese. A nisu demokratski procesi ni demokracija, jer to je najbolje što je ikad izmišljeno, nisu oni krivi, nego krive su demografske promjene koje njih čine nezadovoljnim, ne žele sudjelovati u izborima, ne žele sudjelovati u ovakvim razmatranjima i zbog toga ih želimo privući da ponovo sudjeluju u tim demokratskim procesima kao što je Konferencija o budućnosti Europe. I dalje ću vam objasniti na koji smo način povezali dugoročnu strategiju za razvoj ruralnih područja sa ovom demokratskom situacijom. Znači, to je jedan začarani krug, ako mogu reći circulus vitiosus, ali pokušavamo ga razriješiti tu jednadžbu. Znači, nije bilo službe u Europskoj komisiji koja se bavila demografijom. Tema je stalno prolazila ispod radara pri izradi raznih politika Europske unije i nije bilo nijedne inicijative koja se direktno odnosila na pitanje demografije, koja je goruća, kao što znamo, u većini država. Danas je situacija poprilično drugačija. Demografiju smo malo više od godine dana nametnuli kao treću nezaobilaznu tranziciju kroz koju Unija prolazi. Dakle, više ne govorimo samo o zelenoj i digitalnoj, nego govorimo i o demografskoj tranziciji koja je postala sastavnim dijelom svih inicijativa na kojima komisija radi. Još ću malo se udaljiti od ovog papira da pokušam objasniti. Znači, naši portfelji, svi imamo svoj određeni portfelj, kao što ministri vi imate svoje portfelje, ali oni su nekako, svi se nekako preklapaju, jer ne može ni jedan portfelj razmatrati niti onaj koji je za energiju zadužen, ni onaj koji je zadužen za zdravstvo, ako ne uzme u obzir demografsku sliku i demografske promjene. I to je vrlo važno da ova komisija djeluje na način, na takozvani kolegijalni način. Dakle, svi pomažemo jedni druge. To je, nismo strogo zatvoreni u okvire svojih portfelja, to je vrlo bitno. Uspostavili smo međuresornu skupinu koja okuplja s jedne strane unutarnje strukture Europske komisije na razini službi, ali i samih povjerenika, a s druge strane najbolje europske znanstvenike iz područja demografije, pa tako i neke prisutne danas na ovom skupu, dr. Čipin, koji nas stručno usmjeravaju u našem radu. Stvorili smo novu pozitivnu dinamiku koja je polučila u manje od 2 godine 10-ak inicijativa, što je za poznavatelje načina funkcioniranja Europske unije koji su svjesni što svaka inicijativa povlači za sobom u smislu mobilizacije službi, konzultacija, međuinstitucijske dinamike, veliki rezultat, posebice uzimajući u obzir pandemijsko razdoblje. S izvješćem, prvo izvješće koje smo napravili bilo izvješće o demografskim promjenama, zatim Green Paper o starenju, zatim dugoročna vizija za ruralna područja, zatim strategija za djecu. Znači, želim ovim reći, kod nas demografija nije brojenja stopa mortaliteta ni nataliteta, budući da demografija nije nadležnost Europske unije, nego čista riječ demografija, nego je nadležnost zemlje članice. I mi tražimo druge politike kojima možemo utjecati na stanje demografsko u zemljama članicama i pripomoći. Znači, uvrstili smo te demografske izazove u većinu portfelja Europske komisije, stvorili temelje za pronalaženje dugoročnih rješenja, kao što sam rekla, s razine Unije kako bi pomogli državama članicama da se bolje nose s promjenama koje su u tijeku. Ono što želim napomenuti u vezi ove dugoročne vizije za razvoj ruralnih područja, vrlo je važno i za grad Zagreb. Dakle, 80% geografski europskog teritorija je pokriveno ruralnim područjima, a na tih 80% živi samo 1/3 europskog stanovništva, znači oko 130 milijuna ljudi živi na tih 80%, što znači da je tamo ogromni potencijal za razvoj i stoga moramo, kad govorimo o ovim službama, naravno da su službe najvažnije, ali nadasve je važna digitalna tranzicija i broadband internet, znači internet.
Širokopojasni internet. Vrlo je važan širokopojasni internet, jer širokopojasni internet dokazuje da možemo otvarati nova radna mjesta tamo. Pandemija je dala neke dobre lekcije, što znači da možemo raditi na daljinu i ukoliko širokopojasni internet pokrijemo po cijeloj Europskoj uniji, što je plan do 2025. u svako selo doći, to znači da je na taj način pokušavamo omogućiti mladim obiteljima i starima, naravno prije svega mladima, da ostaju tamo, a tu je također i ova connectivity, povezanost, promet, željeznice i tako dalje. Dakle, sva ova ulaganja koja radimo, svi ovi fondovi o kojima govorimo su u cilju u biti tih rješavanja demografskih promjena. Znači, ogromni potencijal je tamo, pa vidjeli ste i za vrijeme pandemije da se virus manje širio u ruralnim područjima, da smo rado odlazili u neka sela, jer u velikim neboderima i velikim metropolitanskim gradovima i regijama se virus širio brže, što je sama priroda virusa. Znači, ima nekoliko lekcija koje smo naučili iz ove pandemije. Zašto sam rekla grad Zagreb? Zato što je tendencija i u Hrvatskoj da se usmjeravaju prema Zagrebu stanovnici, a ukoliko bi život u njihovom kraju bio solidan i imao usluge, ne bi bilo razloga, i koliko bi bili prometno povezani, što je primjer konkretno Siska i koliko shvaćam autoceste koja će se, nadam se, završiti tih 12 km i tada nema razloga živjeti u Zagrebu kad si za pola sata iz Siska u Zagrebu. U ovu svrhu smo pokrenuli i novi alat kojeg smo nazvali Atlas demografije. On je postao, možete ga kliknuti, postavljena je zaobilazna stavka pri svakoj značajnoj europskoj inicijativi, vrlo konkretno od europske do najniže lokalne razine, granularno. On pokazuje u kojoj mjeri demografske promjene zaista mogu odrediti uspjeh inicijativa, a posebno kad one nadopunjuju one nacionalne. Atlas služi prvenstveno za razumijevanje složenosti demografskog pejzaža europskog teritorija, za identificiranje regija koje su izložene u fenomenu pada stanovništva, kako adresirati taj odljev mozgova, uzimajući u obzir da situacija varira u raznim državama članicama, čak i od regije do regije, od županije do županije ili od sela do sela. Znači, kroz taj atlas možemo pratiti starenje, mobilnost u prostoru, dostupnost službi na granularnoj razini, koliko je daleko do prve ambulante. To možete klikom jednim na taj atlas ustanoviti, mi ga stalno nadopunjujemo. Dakle, mi pokušamo anticipirati demografske izazove, a sve kako bismo pomogli ciljati europske politike što bliže potrebama građana. Dakle, teško je doći od visoke europske politike do krajnjeg građana, ali to je cilj u ovom trenutku, pa i ta konferencija o budućnosti Europe upravo to hoće. A sada bih vam preporučila da jednim klikom danas provjerite stanje na području vašeg interesa, imate Atlas demografije. Pokrenuli smo također i reviziju svih europskih uredbi koje se odnose na prikupljanje statističkih podataka povezanih s demografijom, što je ogroman zakonodavni posao kojeg radimo s Eurostatom, a kojeg ćemo završiti u prvom kvartalu sljedeće godine i uputiti Vijeću i Parlamentu na usvajanje. Ističem važnost tih uredbi jer kvaliteta demografskih statističkih podataka kojima raspolažemo putem Eurostata upravo je temelj za sve naše inicijative. Hrvatska je primjerice država, samo ću jedan primjer reći, koja sukladno tim podacima ima najveći broj mladih ljudi koji od 18 do 34 godine koji i dalje žive s roditeljima. Sad možete zamisliti što je tome razlog, osim tradicije. Taj podatak se može činiti malo relevantnim, ali on primjerice može govoriti o opterećenjima mladih u Hrvatskoj kad je u pitanju stambena situacija. Ne želim dalje širiti to, ali je činjenica da takvi podaci postaju bitni za nove politike. Ovaj rad sa Eurostatom bitan je i u kontekstu popisa stanovništva, koje je naravno u tijeku u svim državama članicama, pa tako i ovdje. Ti podaci su nam neophodni kako bismo iscrtali pravu demografsku sliku Unije nakon COVID-19, ali i nakon Brexita, to nemojmo zaboraviti, koji je imao također veliki utjecaj u smislu kretanja stanovništva, možda u Hrvatskoj ne, ali da u Europskoj uniji, u obrnutom smjeru prema državama članicama koje su tradicionalno prvenstveno gubile stanovništvo. Ovo posebno naglašavam jer je COVID otvorio i neke nove mogućnosti, prvenstveno na tržištu rada, kao što sam rekla, putem sve učestalijeg rada na daljinu. Znači, digitalne i zelene tradicije s COVID-om su postale ključem uspjeha,
a posao i život su postali mogući od svuda. Više nije pitanje gdje živiš, nego koliko si dobro povezan. I to je moto koji je postao bitan i kojega živimo. Sigurno sam da je to otvorilo prilike i ovdje u Hrvatskoj, ne samo po pitanju naših mladih koji ponovo mogu pronaći poslovne prilike, nego i po pitanju atraktivnosti Hrvatske i za državljane drugih zemalja Europske unije. To je ono što moramo mi, na čemu moramo raditi. Dakle, da drugi građani Europske unije prepoznaju Hrvatsku kao atraktivno mjesto življenja. Na taj način može biti jedno od rješenja rješavanja demografskih promjena. Na primjer, svjedočimo pozitivne primjere digitalnih nomada u Hrvatskoj. To je mali primjer, ali sigurno da... Kad govorimo o starima, dakle, stalno govorimo akcent mladi, naravno da su mladi najvažniji, oni su taj aktivni segment društva, međutim, kad govorimo o starima, nikako ne možemo ih promatrati kao teret društva, to je veliki uspjeh da živimo 10 godina dulje u Europskoj uniji, oni su vrijednost, oni su znanje, oni su mudrost, oni su iskustvo i nikako ne smijemo stare promatrati kao teret društva, a posebice zato što je na pomolu takozvana silver economy, znači ekonomija sjedih glava, što znači da oni mogu puno doprinijeti budućim politikama i Europske unije i Hrvatske. Znači, stvaranje poticajnog i poduzetničkog okruženja ne dolazi samo od sebe i zato mi je drago da je danas ovdje i predstavnik ureda premijera, ali i vi svi koji ste državni tajnici Vlade i zastupnici Grada Zagreba, jer puno smo čuli o mjerama. I te mjere su vrlo bitne, postoje kratkoročne i dugoročne i sad je samo pitanje na koji način te mjere plasirati, jer ako želimo mlade zadržati, Hrvatsku potencijalno učiniti atraktivnom, potrebno je uložiti prije svega u regionalni razvoj, u infrastrukturu, što sam već prije rekla, u prometno povezivanje i u digitalnu hiperpovezanost. To je nešto što je bit cijele današnje Europe i današnjeg svijeta. Ako se hoćemo nositi sa ostalim ekonomijama drugih kontinenata, ali naravno kad uzmemo obzir da će nas biti samo 4% ako se ovako Afrika i nastavi razvijati, a mi želimo ostati i dalje ekonomski lider, znači moramo tražiti rješenja kako tome doskočiti. Ta rješenja su različita od robotike, umjetne inteligencije, naravno povećanja nataliteta, što ja ne mogu govoriti s razine Europske unije jer je to prirodni osobni izbor svakog roditelja i svakog čovjeka, ali naravno jedno od rješenja koje ću se usuditi i ovdje reći, ali ne želim biti krivo shvaćena, je upravljanje legalnim migracijama. To je nešto o čemu će se morati otvoriti tema, a povezano i s klimatskim promjenama koje je Zvonko otvorio, međutim, obzirom da je uvodno izlaganje, nemam dovoljno vremena to elaborirati. Znači, za sve ovo su neophodna značajna financijska sredstva, a tu veliku ulogu definitivno igra Europska unija. Spomenuli ste Next Generation EU, znači ne radi se samo o planu oporavka, radi se o jedinstvenoj prilici da iz pandemije izađemo snažniji, zeleniji i digitalniji, uz pomoć više od 800 milijardi eura, nečuven iznos, od kojih je značajan iznos, znate i sami, alociran za Hrvatsku, a kao što vam je poznato, prvih 13% smo već dostavili. Komisija je ovog ljeta potvrdila Hrvatski plan za oporavak. Ona komponenta plana koja se odnosi na jačanje gospodarske i socijalne otpornosti Hrvatske je posebno važna po pitanju stvaranja radnih mjesta, a dodatna sredstva su osigurana putem REACT-EU koje ste vi spomenuli, državni tajniče, upravo za očuvanje radnih mjesta u sektorima koji su bili pogođeni s razvijenom krizom i tako dalje. Ovdje sam se osvrnula samo na neka sredstva koja su nam dostupna iz Europske unije, ali ima ih toliko puno kroz razne fondove, kroz razdoblje od 2021. do 2027. Možda čak ljudi nekad nisu ni svjesni i ne znaju pronaći komponentu koja bi se mogla odnositi, ovdje mislim prije svega na privatnike i mala i srednja poduzeća. Znači puno je sredstava kroz taj višegodišnji financijski okvir koji treba znati i pronaći i potrošiti. Također bih spomenula i Fond solidarnosti jer je on konkretno pokazao neke od prednosti članstva kad se država nađe u teškoj situaciji, kao što se našla Hrvatska lani za vrijeme potresa koje su nas pogodili. Banovina, na primjer, i prije potresa imala negativne, o čemu državna tajnica sigurno više zna, i prije potresa imala
vrlo lošu demografsku sliku, negativne demografske trendove. Dakle, vrlo je važno da uz pomoć ovih sredstava sada se osmisli nova pametna demografska i razvojna perspektiva koja će biti inspirirana novim europskim Bauhausom o kojemu se upravo održava konferencija na drugom mjestu pa nisam tamo mogla otići. Znači, vrlo je bitno shvatiti što je novi europski Bauhaus i pronaći inspiraciju kroz to i nadam se da će danas ovi mladi ljudi, inženjeri na tome raditi. Znači, treba također regionalne pametne strategije i specijalizacije poučeni svime kroz što smo prošli. Znači, to područje može postati možda jedno od najatraktivnijih, samo radi se o nama koliko ćemo dobro to iskoristiti. Znači, možemo mladima dati jasne i pozitivne perspektive. Primijetili ste da se u mom obraćanju nisam osvrnula na natalitet, izravno i obiteljsku politiku, zato što nije razlog tome što mislim da su nebitni, ali u tome što ovlasti Europske unije po tom pitanju su krajnje ograničene. No ono čemu težim je da sve mjere koje poduzimamo na europskoj razini budu pozitivna premisa i nadopuna nacionalnim mjerama i politikama koje će naše mlade ohrabriti, osnažiti i dati im poticaj po pitanju važnih osobnih odluka, prije svega one o roditeljstvu. U tom smislu pozdravljam mjere i koje sam čula i pročitala neki dan, koje su nedavno predložene u Hrvatskoj, kojim bi se trebao uvesti obvezni očinski dopust, ako sam dobro shvatila, u skladu s direktivom Europske unije o ravnoteži privatnog i poslovnog života, ali i dodatne roditeljske naknade poput plaće pune u jednogodišnjem razdoblju, što smatram da nije komparabilno ni s jednom zemljom članicom. Recimo u Belgiji 3 mjeseca imate. Dakle, stvarno je mjera, mislim, dobra, ali bitno je da poluči rezultat na kraju. Još bih se samo zaključim. Dakle, kratki osvrt na konferenciju o budućnosti Europe je upravo bitna da mladi u njoj imaju važnu ulogu. Stavili smo mlade u fokus, što znači da u toj konferenciji, posebno na panelima, 1/3 sudionika moraju biti mladi ljudi od 16 do 25, to smatramo mladima. Znači od 16 do 25 godina 1/3 sudionika je u tim konferencijama, jer se žele čuti njihova kreativna razmišljanja, jer sigurno imaju puno bolje ideje i sigurno imaju drugačiji pogled na život nego stariji i to je razlog zašto oni dominiraju tom konferencijom. Dakle, želimo učiniti europsku demokraciju otpornijom, prilagodljivijom, spremnijom odgovoriti na izazove budućnosti. Jedan od izazova je digitalno doba. Znači, želimo napraviti tu našu demokraciju spremnu za budućnost. To možda nismo u ovom trenutku, obzirom da smo suvremenici svega ovoga, možda nismo ni svjesni što proživljavamo. Znači, hrvatski izazovi, pa tako i ovi demografski, usporedivi su sa ostalim državama članicama, da ne mislimo da smo mi tamo nešto najgori, iako naravno na zapadu to ide nekako drugačije. To bi po meni bila važna poruka s kojom bih željela zaključiti ovo obraćanje, jer na kraju svi dijelimo zajedničku sudbinu i dio smo svi zajedničkog rješenja jer smo dio te unije. U procesu dolaska do najboljeg rješenja treba nam pomoći i ova konferencija o budućnosti Europe i vaša konferencija i zato vas zaista pozivam, ali i zahvaljujem što ste uključili današnju konferenciju na platformu i što ćete u buduće vaše konferencije i vaše zaključke stavljati na digitalnu platformu, jer samo tako ćete moći slijediti što se dogodilo s vašom idejom. Znači, ovo je zašto je razlika između ove konferencije i prijašnjih građanskih dijaloga, što sada možete vidjeti koja je sudbina, dakle, takozvani follow-up i poslije feedback vaše ideje, vašeg zaključka. Možete ga pratiti na 24 jezika simultano, jer putem umjetne inteligencije prevodimo odmah na 24 jezika i vi možete automatski sada komunicirati s nekim iz Finske, s nekim iz Malte na vašem materinjem jeziku. I to je moj poziv da se uključite i da na kraju ti zaključci koje će donijeti velika plenarna konferencija će biti upućeni 3 predsjednicima institucija, predsjedniku vijeća, predsjednici komisije i predsjedniku parlamenta koji tada bude i oni su dužni, jer su se potpisali u takozvanoj zajedničkoj deklaraciji, su se obvezali u ožujku mjesecu ove godine da će
reagirati sukladno tim zahtjevima. Ti zahtjevi mogu biti raznoliki, dakle postoje neke skupine kako to klasteriramo i vidjet ćemo na kraju što će iz toga proizaći. U ovom trenutku vam mogu reći, iako to nije tema ove konferencije, ali čisto radi malo znatiželje, mi smo mislili da će biti zdravlje prva tema od onih 10, jer nam se činilo da smo pod pandemija i tako dalje, međutim u ovom trenutku još ne možemo nikakve zaključke izvlačiti, ali u ovom trenutku prvo na dnevnom redu su klimatske promjene, a drugo stanje europske demokracije. Znači zato mi je drago da tu europsku demokraciju pokušavamo jačati i kroz ovu konferenciju i da ste vi to prepoznali ovdje u Zagrebu i hvala još jedanput državnoj tajnici svima zajedno. Nadam se da ćete polučiti uspjeh i smatrajte ovu konferenciju otvorenom. Hvala lijepo. Zahvaljujemo gospođi Šuici. Dame i gospodo, hvala vama svima. Sada je na redu kratka pauza. Iskoristite ju da se razmijestite po panelima i želimo vam svima uspješan i produktivan dan. Hvala.
ovo. Hej, hej, hej.
ovaj tu. Mikrofon ovaj tu. Dodir. Ovaj tu. Problem. Evo ga, dobar dan i dobrodošli. Moje ime je Božidar Nikša Tarabić i ja ću danas moderirati prvim i drugim dijelom panela za mlade. Moja moderacija će se sastojati u 3 dijela. U prvom dijelu ću zapravo predstaviti naše paneliste. Nakon toga ću ih uputiti u način na koji ću im komunicirati vrijeme koje im je preostalo. I zapravo nakon toga ćemo onda započeti sa samim panelom, gdje ću ja svakom od panelista postaviti pitanje koje će ujedno biti način da im predam riječ i da krenemo sa njihovim izlaganjem. Prije početka zapravo izlaganja panelista pogledat ćemo jedan video uradak, pa bi ja zamolio ako možemo pripremiti. Dakle, kratka video prezentacija o tome kako strani državljani koji žive i rade u Republici Hrvatskoj, te kako hrvatski državljani koji zapravo žive i studiraju izvan Republike Hrvatske vide budućnost Europske unije, te kako je na njihove živote utjecala pandemija COVID-19. Pa evo, ako vas mogu zamoliti da pustite kratki video prikaz. Pour moi, mes sentiments sont très positifs et l'ont toujours été par rapport à l'Europe. Et pour le futur de l'Europe, j'attends une progression, une meilleure intégration, une meilleure construction collective autour non seulement de l'économie, mais aussi du social, du culturel et de la question des valeurs. La librairie a été, comme toutes les entreprises de Croatie liées au tourisme, a été très affectée, puisqu'une part importante de notre chiffre d'affaires se fait en juillet et août, et que nous vendons des livres dans une douzaine de langues, et donc les touristes ne sont pas venus, donc le chiffre d'affaires a littéralement coulé. Mais l'aspect positif de l'Europe a tout de même été présent, puisque la librairie, comme beaucoup d'entreprises en Croatie, a bénéficié d'une aide européenne pour le maintien de l'emploi. Tout comme nous avons bénéficié d'une aide française, d'ailleurs du ministère de la Culture, puisque nous avons un rayon français.
Pozitivna strana toga što sam građan Europske unije je to što sada mogu živjeti i studirati u Amsterdamu, a s druge strane živio sam u Vijetnamu godinu dana i volio bih vidjeti da se Europa razvija rapidno i dinamično kao i jugoistočna Azija. Kao student fizioterapije moram biti u bliskom kontaktu s ljudima. I pošto je sve zbog COVID pandemije prešlo online, ja nisam mogao niti praksu, niti praktična predavanja odraditi na vrijeme kada je trebalo. Credo molto nel progetto europeo perché mi sento un cittadino del mondo. Oggi nascono nuove realtà come la Cina, come l'India, dalle quali dobbiamo proteggerci. E se non ci prendiamo cura di noi, un giorno potrebbe diventare difficile. So che non è facile per l'Europa, siamo diversi per religione, cultura, per storia, ma spero un giorno che le mie nipoti si sentiranno veramente cittadine d'Europa. All'inizio della pandemia le vendite sono calate di molto. Poi per fortuna rivenditori e distributori si sono organizzati e non facendo soltanto la vendita nei ristoranti, nelle vinoteche, hanno avviato tutti quanti il sistema online e questo si è in qualche modo stabilizzato. Penso che siamo sopravvissuti a questa pandemia anche economica ringraziando i nostri consumatori che sono molto fedeli e credono molto nel nostro lavoro biologico. Europe has a very bright future. Brexit took away some of my freedoms and I feel it left Britain a more divided country, which goes against European principles. I worked for the United Nations High Commissioner for Refugees in the war in former Yugoslavia, so I've experienced division firsthand. Europe needs a diversity in culture, a strong trading region and a safe place to live. The pandemic never really affected me as I'm retired. The only disadvantage was I couldn't see friends and family in the UK. But my wife and I, we live in a beautiful part of Istria, so we would spend our days walking the dog. Znači, definitivno moramo biti otvorenog uma, međutim svaka bi država trebala joj čuvati vlastite tradicije i običaje za zajedničku multikulturalnu Europu. Također želim vidjeti jednake mogućnosti za sve jer nejednakosti dalje postoji unutar europskih projekata. Na primjer, moj tata sa više od 30 godina iskustva kao profesor će primati dvostruko manju satnicu nego jedan novokvalificirani doktorant iz nekih drugih zemalja Europe. Znači, nažalost, tijekom pandemije moj suprug nije mogao biti sa mnom u bolnici kada sam rodila, a izgubili smo i 70% prometa u poslu. S druge strane, to nam je dalo i vrijeme i priliku da izgradimo obrazovni centar o kojem smo oduvijek sanjali. Socialmente, a Europa é o melhor lugar do mundo para se viver. No entanto, o aumento da privatização na saúde e na educação está a criar uma divisão económica e social. Receio que isso esteja a contribuir para o aumento do nacionalismo na Europa. Para estarmos unidos, devemos trabalhar para melhorar a comunicação entre todos os países da União Europeia, tendo uma língua comum, como o inglês, tornando-a obrigatória a partir dos 5 anos de idade. A nível profissional, a pandemia não me afetou porque a construção não parou. Pessoalmente, fiquei triste por não poder estar no nascimento do meu filho. Além disso, os meus pais em Portugal não puderam ver o seu neto até ele ter 4 meses de idade, quando vieram à Croácia. Isso não é normal. I believe that if we as a European Union want to stay competitive against other economic powers, that we first of all should acknowledge that we as countries within the European Union have a lot to learn from each other. For example, I was born and raised in the Netherlands, which is, after the United States, the second largest exporter of food in the world. Now, I want to bring this Dutch agriculture technology to Croatia to build a self-sufficient food supply in this country that might eventually even lead to further exports again. Being from the Netherlands, the travel restrictions really prevented me from visiting friends and family during the pandemic.
However, it has also transformed our business. A few years ago, I would have never imagined that we could be working from home, and now it became our new standard. It even allows us to recruit new talent from all around Croatia and no longer just from the capital Zagreb. I think the future in Europe is very bright. That's why I moved to Croatia 3 years ago after growing up in the United States. I came in search for a better quality of life. I know I can earn more in the US, but I was very attracted to the culture here and of course the food we eat, the slower pace of life, and relationships that feel much more genuine. It felt like coming home, a place where I want to raise my family. I have a bachelor's degree in dance performance and I perform with Zagreb City Theatre Komedia. In the pandemic, from one day to the next, everything was cancelled. I've been dancing my entire life and I felt like a part of me had died. I know I will not be able to dance professionally forever, so this last year and a half, I've been able to reflect on my career. It's been an early wake-up call to discover new ways to impact arts and culture for the next generation. Hvala na ovom video prikazu koji je otvorio zanimljiva i važna pitanja od kojih ćemo se nekih, vjerujem, dotaći na današnjem panelu. Pa evo zapravo krenimo sa predstavljanjem naših panelista. Današnji panelisti su znanstvenici i stručnjaci iz područja mladih i koji se zapravo bave mladima. I tu su nam ispred Instituta za društveno istraživanje u Zagrebu, ravnatelj instituta, doktor znanosti Boris Jokić, doktor znanosti Marko Kovačić i doktorica znanosti Dunja Potočnik, ispred Agencije za mobilnost i programe Europske unije, ravnateljica agencije, magistrica znanosti Antonija Gladović. Evo ga, prije nego što zapravo započnemo, čisto ću vam napomenuti da za svoja izlaganja imate 15 minuta. Ja ću vam zapravo tijekom izlaganja pokazivati vremenske oznake, dakle kada vam bude preostalo 10 minuta ću vam pokazati da je preostalo 10 minuta, uz to ću vam pokazati da vam je preostalo 5 minuta i na kraju da vam je preostala 1 minuta. Ono što vas molim da se pridržavate vremenskog ograničenja kako bismo zapravo konferenciju mogli održati u okvirima u kojima je zadana. Evo ga, pa ako ste za, vjerujem da se svi veselimo, možemo započeti sa vašim izlaganjima. Za početak, evo gospodine Jokiću, svjedoci smo da smo u zadnjih 1,5 godine suočeni sa brojnim izazovima koji su nastali kao rezultat okolnosti koje su nastupile u sklopu pandemije COVID-19. Institut za društveno istraživanje u Zagrebu je, koliko nam je poznato, proveo nekoliko istraživanja u kojima se promatrala povezanost pandemije COVID-19 i kvalitete života građana u širem smislu. Pa vas molim ako nam možete prezentirati i zapravo pojasniti neke od zaključaka koje ste izveli iz rezultata istraživanja koje ste proveli. Božidare, hvala. Pozdrav svima. Koliko ja razumijem, imamo dva dijela konferencije. Ovaj bi trebao biti veseliji, sa mladima, tako da nadam se da ne moramo biti baš formalni ako se radi o mladima. Druga stvar je, 15 minuta je previše, pa ti slobodno dajem drugima ako imaju to što reći. Evo za početak samo da nas uvede u taj cijeli razgovor danas. Zbilja mislim da je vrijedno i hvala Središnjem državnom uredu što je i omogućio da se prezentiraju ti rezultati, prikazati rezultate istraživanja vezano za učinke pandemije, bolesti COVID-19, ali i potresa na sustav odgoja i obrazovanja u Republici Hrvatskoj, pa ću ja stoga vrlo kratko prikazati neke od tih rezultata, pa vas molim da pogledate to, razmislite o nekim stvarima i onda možemo o njima porazgovarati. Za sam početak nekoliko samo stvari, znači radi se o projektu koji je financiran od strane Ministarstva znanosti i obrazovanja i to kao dio programskih ugovora koje institut ima. On se nastavlja i to u okviru Hrvatske zaklade za znanost. Samo istraživanje je provedeno dakle u svibnju i lipnju 2021. godine. U njemu je sudjelovalo 19 znanstvenika sa 5 sveučilišta, uključujući sveučilište u Ljubljani i 2 javna znanstvena instituta. Cilj je samog projekta bio uspostaviti znanstveno praćenje učinaka pandemije i potresa na sustav odgoja i obrazovanja. Samo istraživanje miješanog modela karakterizira ga izrazito uspješna suradnja sa školama, gotovo nepostojeća razina odbijanja sudjelovanja i po mnogo čemu ovo istraživanje je jedinstveno u našem okružju, ali i u europskom kontekstu. Gotovo da nema niti jedne članice Europske unije koja je uspjela provesti ovakvo istraživanje. Samo istraživanje je provedeno u 161 školi, od čega 76 osnovnih, 75 srednjih te 10
posebno uzrokovanih škola iz potresima pogođene Sisačko-moslavačke županije, a u samom istraživanju je sudjelovalo u ovom dijelu s učenicima 27.023 učenika i to istraživanjem, odnosno ispitivanjem uživo, ne online nego uživo i to u suradnji sa školama. Ono što ću ja danas ovdje malo preciznije i detaljnije objasniti jesu rezultati vezani za ono što vi nazivate mladima. Za mene su mladi i oni koji su tek rođeni i koji su ušli u sustav jaslica i dječjeg vrtića, međutim ovdje ću nešto reći o maturantima, onima koji imaju 17 i 18 godina i žive trenutno u Hrvatskoj i to u pandemijsko doba. Za početak samo da kažemo kako je to pandemija COVID-19 utjecala na život u Hrvatskoj i kad to pogledate na sljedeći način, pitali smo ih kako je utjecala i na koje aspekte njihovog života je ponajviše utjecala. Odgovori mladih ljudi su sljedeći. Možete vidjeti ovdje da što su učenici stariji, to je utjecaj pandemije bio negativniji. Najnegativniji je bio za učenike u završnim razredima srednje škole. Kada se to usporedi sa onima koji idu u 6. razred, na koji je također negativno utjecala, taj postotak oni koji kažu da je taj utjecaj bio negativan prelazi uvelike polovicu. 59,1% maturanata odgovara da je pandemija negativno ili izrazito negativno utjecala na njihove živote. Međutim, puno zanimljivije je vidjeti na koje aspekte života mladih je pandemija posebno utjecala. Kada pogledate koji su to aspekti, možete vidjeti da zeleni su ti maturanti, ako ih možete pratiti ovdje, da je na neke aspekte pandemija utjecala pozitivno. Pandemija je imala i pozitivan utjecaj na mlade ljude, a na neke je siguran taj utjecaj bio i negativan. Kad govorimo o pozitivnom utjecaju pandemije, 1/3 maturanata iskazuje da je pandemija pozitivno ili izrazito pozitivno utjecala na odnose sa članovima obitelji. Isto tako, jasno je da je i utjecala pozitivno i na njihove odnose sa prijateljima. Međutim, možda i najvažniji dio ovog našeg istraživanja jest podatak da više od polovice maturanata odgovara da je pandemija negativno ili izrazito negativno utjecala na njihovo psihičko zdravlje. Ta činjenica negativnog utjecaja pandemije na psihičko zdravlje iziskuje zapravo reakciju ne samo obrazovnih politika, nego i politika mladih, socijalnih politika, ali i javno-zdravstvenih politika. Kad pogledate na koga je to posebno utjecala pandemija, pandemija je, kao što možete vidjeti ovdje, što je negativnije, to je lošije. Ovo dole, ova os X su zapravo uspjeh učenika. Pandemija je posebno negativno pogodila učenice, dakle djevojke visokog uspjeha. One su te na koje je zapravo pandemija imala ponajveći utjecaj, negativan utjecaj na psihičko zdravlje. Upravo to treba na neki način biti također i fokus javnih politika za adresiranje ovog problema. Također htio sam u današnjem ovom izlaganju kao poriv toga, odnosno poziv da porazgovaramo o nekim stvarima, htio sam zapravo prezentirati i podatke i to po prvi puta u Hrvatskoj vezano uz to osjećaju li se današnje generacije zakinutima za neke stvari. Naime, one prolaze u Hrvatskoj, i to naročito u Zagrebu i u ovom dijelu Hrvatske, kroz dva jedinstvena događaja. Jedan je civilizacijski, to je pandemijski, a drugi je lokalni, i to kroz potrese koji pogađaju Republiku Hrvatsku. Sve to se sigurno trebalo i moglo, ne trebalo, nego moglo odraziti i na to da se mladi ljudi osjećaju zakinutima, da se osjećaju uskraćenima, da na neki način sebe smatraju u lošoj poziciji nego što su možda neke prijašnje generacije njihovih braća, sestara, roditelja, baka i djedova. Kada pogledate i pitate ih zapravo osjećaju li se zakinutima i za koje stvari, i to krenete od kvalitetnog obrazovanja, preko putovanja, upoznavanja novih ljudi, zaljubljivanja, bavljenja hobijima ili sportom, slavlja ili proslava, druženja s prijateljima, ostvarivanja bliskih odnosa, noćnih izlazaka, te događaja u životu maturanata, recimo oni koji zapravo karakteriziraju njihove živote. I kada ih pitate osjećaju li se zakonitima i za koje stvari, njihovi odgovori su sljedeći. Veliki dio maturanata zapravo osjeća zakinutost u gotovo svim aspektima njihovog života. To se ponajviše odnosi na događaje u životu koje su trebali imati kao maturanti. To su potom elementi koji se tiču noćnih izlazaka, putovanja, slavlja i proslava, ali i oni koji se tiču upoznavanja novih ljudi i posebice što je za mene kao istraživača u području obrazovanja važno, zakinutosti za kvalitetno obrazovanje slijedom pandemije. Postoji samo jedna stvar za koju se ne osjećaju zakinutima, a to je mogućnost zaljubljivanja. O tome možemo isto kasnije u raspravi. Zašto je to tako i šta mladi ljudi misle da danas zaljubljivanje zapravo jest. Također, kada pogledate to po spolu i po uspjehu,
možete vidjeti da su opet djevojke te koje se više osjećaju zakinutima i to naročito za ove neke stvari koje su važne u njihovim životima. Drugim riječima, pandemija je, čini se, više utjecala na djevojke nego na muškarce, na momke, na dječake, ako hoćete, jer mnogi od ovih odrasli su također dječaci. Tu se također to vidi da je zapravo postoji vrlo jasan spolni utjecaj, odnosno rodni utjecaj pandemije. On se vidi i po onom elementu koji se tiče odgojno-obrazovnog uspjeha. Činjenica jest na učenicima završnih razreda da se najviše zakinutima osjećaju oni učenici koji imaju viši uspjeh. I za sam kraj, evo još jednog ekskluzivnog zapravo nalaza koji je prezentiran jedino predsjedniku vlade Republike Hrvatske kada su se ova istraživanja prikazala. Naime, mi već cijeli niz godina pratimo to kako mladi u Hrvatskoj prate, odnosno vide svoju budućnost. I to pratimo na sljedeći način. Pitamo ih kakvu budućnost očekuješ u sljedećih 20 godina za sebe, za Hrvatsku, za Europu i za svijet. To smo pitali i ovoga puta, dakle 2021. godine usred pandemije, dakle u 5. i 6. Mjesecu. Te smo rezultate usporedili sa istraživanjem, također nacionalno reprezentativnim, iz 2017. i 2018. gdje su također sudjelovali učenici završnih razreda. Njihovi odgovori u usporedbi, dakle te dvije generacije, su sljedeći. Neka vas neke stvari ne iznenade, neke stvari su malo zabrinjavajuće, ali vidjet ćete, postoji ono što se kaže silver lining u samom oblaku, nešto što je zapravo možda i pozitivno. Kada pogledate kako oni to vide svoju budućnost, osobnu budućnost, mlade generacije u Hrvatskoj, ali i u Europi, a naročito u Hrvatskoj, su većinom pozitivne u vezi svoje budućnosti. Vrlo je mali dio onih koji čak i u pandemiji misle da je njihova budućnost za 20 godina negativna. Kada pogledate koliko je tih koji su u pozitivnom dijelu tog spektra, možete vidjeti da u ovoj generaciji taj postotak iznosi značajnih recimo 82%. Znači gotovo svi su pozitivni vezano uz osobnu budućnost. Ono što će zanimati one koji dolaze iz Europskog parlamenta ili se bave Europom, kada vidite kako oni gledaju budućnost svijeta, kakva će ta budućnost svijeta biti, možete već vidjeti normalniju distribuciju odgovora. Negdje nešto više od njih trećine smatra da će budućnost svijeta u sljedećih 20 godina biti pozitivna, dok otprilike isti dio njih smatra da će biti negativna ili izrazito negativna. Udio onih koji smatraju da će budućnost biti pozitivna ili negativna nije se statistički značajno razlikovao u odnosu na ove 3 ili 4 godine. Ono u vezi čega su mladi ljudi u Hrvatskoj pozitivni jest budućnost Europe. Za njih, one koji imaju 18 godina, budućnost Europe je puno pozitivnija nego budućnost svijeta. Kada pogledate koliki je udio onih koji smatraju da će budućnost Europe u sljedećih 20 godina biti pozitivna ili vrlo pozitivna, taj postotak iznosi gotovo 50%. Gotovo polovica njih smatra dakle, da će budućnost Europe biti pozitivna. Negdje oko 40% njih smatra da je ta budućnost uprilike niti negativna, niti pozitivna, dok je oni koji smatraju da će budućnost Europe za sljedećih 20 godina biti negativna, jest zapravo negdje oko 15%. Najkritičniji podatak koji se pokazuje već nekoliko godina od kad to pratimo, jest vezan uz budućnost Hrvatske. Kada pitate mlade ljude kakva je budućnost Hrvatske za 20 godina i kako je oni vide, ovi koji danas imaju, dakle njih 18 godina, njih 9000, to su ogromni uzorci, inače se ni ne rade takva istraživanja sa takvim uzorcima. Njihovi odgovori su sljedeći. Naime, njihova percepcija budućnosti Hrvatske je i dalje negativna. Kada pogledate 2021. godine, dakle njih 37,5% smatra da će ta budućnost biti negativna ili izrazito negativna. Neutralnu budućnost očekuje njih također trećina, oko 34%, dok pozitivnu budućnost očekuje 28%. Međutim, ono što je tu važnije ili još važnije od samih podataka jest trend koji ukazuje da je ovo vrijeme, pandemijsko vrijeme, utjecalo da se zapravo perspektiva Hrvatske poboljša. Ili drugim riječima, da se smanji negativnost percepcije Hrvatske i njezine budućnosti za 20 godina. Baš kao i kod odnosa, činjenica da smo bili usmjereni ka sebi, da smo bili usmjereni introspektivno, prvo prema sebi kao pojedincu, onda kao društvu, kao susjedima, kao prijateljima, kao tome da ti netko želi pomoći, kao tome kada je neko u samoizolaciji, da netko ostavi vrećicu na tim vratima. Sve to je utjecalo vjerojatno na to da našu zemlju gledamo malo boljom, da ti mladi ljudi gledaju je malo boljom nego prije 4 godine, ali i dalje zapravo potencijalno nepovoljnijim okruženjem nego neke druge zemlje. Sve ovo, da zaključim, ukazuje da je pandemija imala negativan utjecaj na živote
značajnog broja učenika i to gotovo 60% maturanata i 40% učenika završnih razreda 8. razreda. To su ovi koji tek kreću u tu mladost, kako je definiramo. Zabrinjavajuće su procjene utjecaja pandemije na psihičko zdravlje učenika, pri čemu treba naglasiti da su najpogođenije djevojke izvrsnog školskog uspjeha. Dobne su razlike u osjećaju zakinutosti, pri čemu se generacija maturanata osjeća najviše zakinutom. A osjećaj zakinutosti za različite stvari u životu snažniji je za djevojke i učenike boljeg školskog uspjeha. I na kraju želim završiti sa ovim s čim sam i završio samu prezentaciju rezultata. Ova zemlja za mlade ljude, za mnoge mlade ljude, jest nešto jest okružje, jest sredina, jest zajednica koju izrazito vole i koju izrazito cijene. I mi, svi koji djelujemo u javnom prostoru, ne samo političari, ne samo agencije, nego i mi znanstvenici, oni koji zapravo žele i komuniciraju neke ideje, trebaju činiti sve da tim mladim ljudima, njihovo okružje, njihova zajednica, bude prihvatljivo mjesto rasta, razvoja i života. I upravo ovakve stvari, konferencije poput ove, istraživanja kojima se njihov glas na neki način čuje, njihov glas koji je ponekad i kritičan, zapravo ima svoj jasan, da tako kažem, i obris, i artikulaciju, i tempo, i ritam, i dinamiku, i melodiju. I taj glas zapravo nikada ne bi trebao biti utišan, trebamo ga čuti i učiniti sve da taj glas i ostane u ovoj zemlji i da u ovoj zemlji zapravo ne samo da se čuje, ne samo da pjeva, nego da ti glasovi zapravo doprinose i pridonose razvoju Republike Hrvatske. Evo, gospodin Jokiću, puno vam hvala na vašem izlaganju i zapravo na zanimljivim podacima koji ukazuju koliko zapravo promjene u okolini, čini mi se, mogu učiniti velike razlike u onome što su mislili da su možda već ustanovljeni obrasci ljudskog ponašanja. Krenuši zapravo od usporedbe školskog uspjeha učenika i učenica i koliko su te učenice onda izvrsnog uspjeha bile pogođene promijenjenim okolnostima, promjenama u interpersonalnim odnosima, poboljšanju odnosa sa obitelji, dok s druge strane možda nekim manjim nepromjenama u odnosu ljubavnih odnosa, pa u krajnjoj liniji percepcije Europe, boljitka pojedinaca generalno kad gledaju budućnost, kakva im je svjetla budućnost pred njima, a u tom kontekstu možda je pitanje kakva je budućnost čeka u Hrvatskoj. Dakle, ako dobro razumijem, iako utjecaj pandemije je bio velik, to nam pokazuje koliko okolina puno može donesti u vrlo kratkom vremenu za neke bitne promjene u trendovima koje smo imali do sada. Da. Naročito ovo zadnje što sam prikazao, to je upravo to i mislim da bi svi zajedno trebali opet, kao ponavljam, u javnoj sferi na neki način uvažavati te glasove i činiti sve da prikazujemo društvo upravo onakvim kako ono treba biti, a to je demokratsko, pluralistično, sa različitim glasovima koji su nekad i kontradiktorni, ali i takvi da se razumiju i da mogu argumentirano raspravljati. Hvala vam puno. Evo idemo dalje. Gospodine Kovačiću, Središnji državni ured za demografiju i mlade i Institut za društveno istraživanje u Zagrebu su u sklopu konferencije o budućnosti Europe proveli istraživanje kojim su zapravo željeli čuti mišljenja mladih po pitanjima utjecaja COVID-19 na kvalitetu života, pitanja vezano uz viđenje budućnosti Europske unije i na kraju zapravo podrške starijim građanima. Ono što bih vas ja zamolio da iznesete onaj dio rezultata istraživanja koji se zapravo odnosi na percepciju mladih vezano uz budućnost Europske unije. Pa evo, prepuštam vam riječ. Hvala lijepo i lijep pozdrav. Meni je naravno uvijek drago biti na bilo kojem događaju koje tematizira mlade, a pogotovo ako je još organizirano na ovako visokoj razini. Znači, ono što smo mi napravili u Institutu za društveno istraživanje je zapravo jedno, ja bih rekao, pilot istraživanje, uvjetno rečeno, na način da smo jednostavno postavili na društvene mreže i putem naših kontakata slali različitim dionicima upravo upitnik koji se bavi 3 važne dimenzije. S jedne strane, zanimalo nas je upravo kako mladi, a oni su u Hrvatskoj, znači podsjetit ću vas, definirani kao kohorta od 15 do 30 godina, kako oni vide zapravo cijeli taj kontekst pandemije, što je bilo pozitivno, što nije bilo pozitivno. S druge strane, pitali smo ih, s obzirom da se nalazimo na konferenciji koja se nalazi u sklopu događaja koji se zove Konferencija o budućnosti EU, o tome kako vide Europsku uniju, o čemu ću ja nešto reći, i zadnja stvar je bila zapravo nešto vezano za međugeneracijsku solidarnost, što će kolegica Dunja nešto malo kasnije pokriti. Ono što je, recimo, meni jako zanimljivo je, i to je možda samo za početak, postavili smo im pitanje kako oni vide Hrvatsku u europskom kontekstu, odnosno je li Hrvatska bila uistinu pogođena više, manje, srednje u odnosu na ostale države. Percepcija naših mladih je, iako moram stvarno naglasiti i apostrofirati i podcrtati da ovo nije nacionalno reprezentativno istraživanje, ne možemo naravno generalizirati na sve mlade, ali u svakom slučaju pokazuje određene trendove, a ili
neke indikacije, a indikacija je vrlo jasna o tome da više od 50% mladih smatra da je Republika Hrvatska, pa samim time i mladi, da su oni jednako pogođeni kao i zapravo ostale države članice Europske unije. To pokazuje zapravo o tome da je nekako Hrvatska na neki način reagirala zapravo preventivno koliko je to mogla na različite izazove koje je donijela pandemija i naši mladi kao takvi to prepoznaju, odnosno zapravo u ishodima tih nekakvih mjera koje je Republika Hrvatska donijela ne procjenjuju da je njihova situacija bila nešto gora u odnosu znači, na druge države članice. E sada, znači, ono što mi je jako bilo zanimljivo što je Boris rekao je to da smo dobili apsolutno identične rezultate kada smo i postavili pitanje o stavu prema Europskoj uniji. Naime, dobili smo o tome da otprilike oko 50% mladih ima pozitivno i vrlo pozitivno mišljenje o Europskoj uniji i samo zapravo 10% ima negativno mišljenje, odnosno 4,2% to kako je naše istraživanje pokazalo ima izrazito negativno mišljenje vezano za Europsku uniju. Ja mislim da je to jako važno, pogotovo ako se stavi zapravo u kontekst tih nacionalnih istraživanja koje radimo, jer recimo Institut za društveno istraživanje 2018. i 2019. proveo veliko nacionalno istraživanje koje se provelo nota bene u ostalih još 10 država jugoistočne Europe, znači od Slovenije do Bugarske, odnosno Rumunjske na istoku i pokazalo se zapravo da iako naši mladi znači, imaju pozitivan stav na razinu o Europskoj uniji i to na razini otprilike 50-52%, da je u odnosu na sve ostale države koji jesu članice Europske unije, a neke od njih još uvijek nisu, da imamo najviše zapravo razvijen taj europski identitet. Znači tu je nešto što možemo biti dosta zadovoljni ukoliko želimo naravno razvijati taj europski identitet. E sad, ako idemo malo dalje i postavimo zapravo pitanje o konstelaciji različitih identiteta, a znamo da identiteti kao takvi kao su utjecaj različitih faktora, postavili smo pitanje kao kako se naši mladi osjećaju i nek ne poredaju nacionalni identitet, lokalni identitet, europski identitet i svjetski i globalni identitet. Tu je recimo nešto situacija dosta zanimljiva. Znači, potpuno je jasno, s obzirom na diskurs unutar kojeg živimo, da je nacionalni identitet prevalentan. Znači, najviše mladih osjeća se da su prvenstveno pripadnici znači, Hrvatskog nacionalnog korpusa, odnosno hrvatskog entiteta. Nakon toga se više osjećaju kao da su pripadnici zajednice u kojoj žive, to je znači taj lokalni identitet je na drugom mjestu i sad dolazi zapravo jedna zanimljiva stvar. Usprkos činjenici da mladi imaju 50% pozitivno mišljenje o Europskoj uniji, europski identitet je na posljednjem mjestu. Oni se više osjećaju pripadnicima zapravo svijeta, to je taj takozvani kozmopolitski identitet, nego pripadnicima Europske unije. I tu se postavlja pitanje zašto. I na prvi pogled možda to se čini ne toliko jasno, jer nekako očekujemo da kroz različite europske programe kao što su Erasmus, Europske snage solidarnosti, da se razvije zapravo taj europski identitet. Ali ako pogledate malo dublje i malo bolje zagrebete, vidjet ćete da se u zadnjih nekoliko godina događaju na svjetskoj razini vis-a-vis pokreta mladih jako zanimljive stvari. Cijela ova priča oko klimatske pravde, a to ću kasnije nešto malo pričati, cijela priča zapravo oko migracija, cijela priča oko solidarnosti dolazi zapravo od društvenih pokreta koji su počeli u okviru mladih. I tu se razvija ta jedna globalna solidarnost, uvjetno rečeno, i globalna verziranost prema određenim temama. I mladi se više osjećaju da pripadaju zapravo svojoj generaciji, koja se onda znači perpetuira zapravo na toj nekakvoj globalnoj razini, nego Europskoj uniji, koju i dalje percipiraju izrazito birokratskom. To je nešto na čemu svakako ne samo donositelji odluka, ne samo organizacije mladih trebaju raditi, već isto tako i mediji, ali isto tako i mi kao znanstvenici koji trebamo o takvim stvarima progovarati. Ukoliko želimo povećati zapravo stupanj identifikacije naših mladih sa Europskom unijom, naravno da treba vidjeti treba promovirati sve ono što Europska unija donosi. I zato mislim da ovakvi paneli su jako važni, jer s jedne strane mi identificiramo problem, a onda na kraju znači nudimo određene rješenje kao što će ravnateljica agencije sigurno pričati o tome što se sve mladima nudi vis-a-vis Europske unije. E sada, i onda smo zapravo postavili smo pitanje o tome kao ko ima taj pozitivniji stav o Europskoj uniji. Znači, istraživanje, znači kao analize su pokazali da oni koji su obrazovani, znači oni koji imaju viši stupanj obrazovanja i oni koji inkliniraju, znači ideološki progresivnim opcijama, zapravo pokazuju pozitivniji stav prema Europskoj uniji. Drugim riječima, znači zapravo da svi oni koji nisu toliko obrazovani, odnosno koji tendiraju konzervativnim opcijama, s njima treba više raditi, ukoliko želimo naravno razviti zapravo taj neki pozitivan sentiment vis-a-vis Europskom unijom.
I onda zapravo smo postavili jedno pitanje koje je meni osobno jako zanimljivo, a to je, ok, znači 50% mladih smatra se državom članica, kao da imaju pozitivan stav prema Europskoj uniji, imaju znači razvijen taj neki lokalni identitet, znači u komparativnoj perspektivi nešto više nego neke druge države, nije to još toliko dobro. Pa dajte nam onda recite koji bi trebali biti prioriteti, kao što EU treba napraviti da bi zapravo se bi osjećali više kao dijelovi Europske unije. I tu smo zapravo dobili 3 vrlo zanimljiva odgovora. Prvi odgovor je o tome da znači Europska unija pod mus treba uložiti u smanjivanje različitosti vis-a-vis životnog standarda. Znači naši mladi vrlo jasno razumiju da postoji velika različitost i diskrepancija u životnom standardu između s jedne strane zapadne Europe, a s druge strane znači periferije ili poluperiferije. I to je nešto na što Europska unija mora drastičnije odgovoriti ukoliko želi zapravo pridobiti određene kohorte mladih. S druge strane, ono što će sigurno mom ravnatelju biti zanimljivo je to da znači na drugom mjestu najvažnija stvar kojom se Europska unija treba baviti je usklađivanje kvalitete obrazovanja. Znači, pokazuje se da naši mladi razumiju isto tako da obrazovne prilike ili barem struktura obrazovanja u nekim državama je puno niža nego u nekim drugima. I da je to zapravo nešto na što Europska unija treba uložiti više truda. I treća stvar, što nas uopće ne iznenađuje s obzirom na ono što sam vam rekao, a to je razvoj te globalne solidarnosti, znači taj neki koncept solidarnosti koji je u zadnje vrijeme u javnom diskursu jako prisutan, ali isto tako znači postoje taj takozvani, kako Sartori kaže, stretched pojam u koji ulazi sve i ništa, to je na 3. mjestu. Znači mladima je bitna solidarnost. Ukoliko želimo razvijati Europsku uniju na način da ona bude prijemčivija mladima, znači solidarnost je svakako nešto na što trebamo obratiti pažnju. Koji su glavni izazovi? Tu isto nema baš pretjerano izazova. Iznenađenja, pardon. S jedne strane, naravno, to je pitanje klimatske pravde. Klimatska pravda ne smije biti samo prazna riječ, već mora se zapravo stajati javnim politikama iza toga. I mladi stvarno, uistinu, žele više tema vezanih za održivost, žele razumjeti održivost, ali isto tako ne žele da se samo na njih prebacuje zapravo odgovornost u tome da su oni stavili na javni diskurs pitanje klime, već zapravo žele da i velike kompanije, ali isto tako i nacionalne vlade uistinu se posvete strukturirano borbi protiv klimatske nepravde, koja je trenutačno aktualna. Na drugom mjestu, vis-a-vis glavnih izazova, je poštivanje ljudskih prava i vladavine prava. To je nešto što naši mladi, znači s obzirom na to, na njihove strukture vrijednosti i ove generacije, jako su zapravo socijalno suosjetljivi prema drugima, pa samim time očekuju da imamo određene javne politike i određene strukture koje će dovesti do zaštite ljudskih prava i osnažiti vladavinu pravu, kako se ne bi dogodile, znači, kako se ne bi zapravo dogodio taj spillover efekt iz nekih država članica s kojima Europska unija ima problem vis-a-vis poštivanja ljudskih prava i vladavine prava. I treći klaster je pitanje vezane za terorizam, znači sigurnost i naravno pitanje azila i migracija, u kojem se znači zalažu naši mladi za humani pristup znači azilu i usmjerenim migracijama na način tome da znači države koje si mogu priuštiti, da si trebaju priuštiti zapravo puno progresivnije imigracijske politike. Bližim se kraju. I onda se postavlja se pitanje, ok, sad smo pričali cijelo vrijeme zapravo o toj Europi i postavljamo ono kao, ok, da li želite otići iz Hrvatske? Kakav je taj nekakav potencijal? Čuli smo od potpredsjednice Europske komisije da trebamo više ulagati u taj takozvani brain circulation, pa je zapravo indikator toga svojevrsna želja za odlaskom. I postavili smo znači, pitanje o tome koliko ste vi spremni zapravo za preseliti se trajno u neku državu, drugu članicu Europske unije. 34% njih je reklo da nije spremno se preseliti. To je znači otprilike 1/3 mladih. Znači imamo znači neki stabilan korpus tih naših mladih koji zapravo žele ostati neovisno o bilo čemu u Hrvatskoj. 15% je reklo da uopće ne razmišlja o tome. Što znači zapravo ako dodajete 15 na 34, to dobijete znači ono kao već lijepi postotak, gotovo po 50% znači sigurno. No, postavlja se pitanja što je sa ostalima. Ni tu nije situacija toliko loša, ukoliko zapravo želimo zadržati mlade, a to je da zapravo 29% se želi preseliti kratkoročno. Znači, želi studirati negdje, želi raditi negdje i vratiti se onda u Hrvatsku kako bi zapravo tim novo stečenim kompetencijama pridonijelo ili sami sebi ili svojoj obitelji i zajednici u kojoj žive. Znači, ono što meni se nekako čini je tome zapravo
zapravo da trebamo svakako poticati taj nekakav modus seljenja iz jedne države u drugu državu, ali isto tako, i to mi se jako sviđalo ovo što je danas gospođa Šuica rekla, zapravo da se ne trebamo fokusirati na ograničavanja odlaska, već zapravo na te neke pull faktore unutar Hrvatske gdje možemo privlačiti nove ljude, nadamo se naravno isto tako mlade. Jedan od načina na koji se to svakako radi je, znači moj omiljeni program, to je Erasmus+. Nek se Europske snage solidarnosti ne naljute, ali ono kao Erasmus mi je nešto bliži srcu. I ono što mi je posebno drago je to što je našim mladima Erasmus jako blizak srcu. Znači, iako većina naših mladih nije bila na programima znači, mobilnosti, koje su financirani vezane za Erasmus, 70% njih koji kažu zapravo da je jako pozitivan taj program i da ga treba dalje razvijati. 22% uz tih 70% je bilo i imaju isto tako pozitivno mišljenje. To vam je, dragi moji, znači 92% zapravo pozitivno mišljenje o programu Erasmus, koji ti stvarno nudi razvoj određenih kompetencija koje ti kasnije onda možeš onda iskoristiti u nekakvoj svojoj zajednici. Kada pitamo, no da ne završim znači u pozitivnom tonu, jer eto, postavlja se pitanje o tome ko su tih 70, odnosno 92%. Činjenica je da je Erasmus i dalje znači, ima inklinaciju prema mladima iz većih gradova, znači iz urbanih sredina, znači treba uložiti puno veći trud zapravo upravo u razvoj ruralnih mladih kao takvih i onih sa višim socioekonomskim statusom. Znači, svi oni koji imaju pozitivno mišljenje, koji su bili na Erasmusu, barem iz ovog istraživanja, usto da ovo nije nacionalno reprezentativno istraživanje, bilo bi super napraviti nacionalno reprezentativno istraživanje baš o Erasmusu, hint, hint, je zapravo upravo, znači Erasmus je zapravo među onima koji žive u gradovima koji su ono kao dobrostojeći, puno popularniji. Da znači sumiram, znači od Europske unije možemo jako puno toga dobiti, naši mladi razumiju zapravo sve to što se može dobiti od Europske unije, ali isto tako očekuju ne samo bjanko ček u smislu da će dobiti ono Europska unija bjanko ček od naših mladih, već da se treba početi baviti temama puno intenzivnije koji se njih tiču. A to je pitanje solidarnosti, ljudskih prava, zelenim temama, ali isto i pitanjima vezanima za klimu i naravno usklađivanje kvalitete obrazovanja. Hvala. Evo, gospodine Kovačiću, hvala vam puno na vašem izlaganju. Vrlo kratko ću se zapravo osvrnuti na onaj dio koji je bio vrlo sličan i sa izlaganjem gospodina Jokića, to ono što ste rekli da mladi u prosjeku pozitivno vide Europsku uniju. Ono što ste bili tijekom svog izlaganja posebno napomenuli su dvije različite stvari. Jedan je identitet, a druga je nekakva ideja. Ja. Spomenuli ste stvaranje globalnog identiteta s obzirom da zapravo mogu izravno sudjelovati u globalnim pokretima, dok s druge strane ste rekli imaju pozitivno mišljenje o ideji Europske unije, ali zapravo ste spomenuli čitav niz razina preko kojih nema izravne participacije, preko koji bi se stvorio identitet. Pa ste to onda pričali zapravo o izjednačavanju razlika u području obrazovanja, životnog standarda i svih drugih nejednakosti koje se možda primjećuju na različitim razinama geografskim, već na toj razini Europske unije. Dakle, ako vas dobro shvaćam, zapravo poručujete između ostalog ne samo ideja, nego mogućnost participacije i rješavanja aktivnog nejednakosti da bi mladi mogli postati dio Europske unije. Ili, ako hoćemo zapravo zaoštriti cijelu priču, postavlja se pitanje jesu li znači trenutačni mehanizmi koje Europska unija omogućava mladima vis-a-vis njihove participacije adekvatni. Je li znači dijalog EU s mladima uistinu nešto što znači naši mladi percipiraju kao mehanizam kroz koji oni mogu sudjelovati. To je recimo nešto što će sigurno se pričati u drugom panelu, tako da se jako veselim zapravo. Hvala vam puno. Evo ga, gospođo Potočnik, na vama smo. Zapravo, u ovim izazovnim vremenima smo pratili brojne projekte kroz koji su mladi bili u mogućnosti zapravo angažirati se u pomoći starijim sugrađanima. Pa onda zapravo na taj način su mogli graditi i ukazivati na važnost međugeneracijske solidarnosti. Ono što je vas zamolio da nam kratko izložite nalaze istraživanja o tome što mladi zapravo misle o međugeneracijskoj solidarnosti, to jest konkretno zapravo od solidarnosti prema starijima i prema podzastupljenim i drugim ranjivim skupinama u društvu. Evo, prepuštam riječ. Hvala na pitanju i lijep pozdrav svima. Na početku moram reći da mi je kao i Marku vrlo drago što je Državni ured prepoznao potrebu da se ovakvo istraživanje napravi. I ono što bih isto tako rekla kakav je bio uzorak. Uzorak je znači 512 mladih bilo, što je omogućava, kao što je već Marko rekao, zaključku nekim tendencijama, ali isto tako moramo imati na umu, kao što su već Boris i Marko rekli,
a da su mladi heterogena skupina. Znači da se u svojim stavovima, ponašanju, namjerama razlikuju obzirom na spol, odnosno rod, mjesto života, obrazovanje, druge aspekte statusa, vrijednosne i političke orijentacije itd. A što se tiče same solidarnosti, da, mladi su pokazali vrlo široko srce, pomagali su starim sugrađanima, organizirali brojne akcije, naročito kada je riječ bilo o recimo starim osobama iz ruralnih područja, bolestima itd. I pritom trebamo razlikovati baš takvu vrstu solidarnosti, znači situacijsku solidarnost, koja je potaknuta nekom trenutnom krizom ili nekim trenutnim zbivanjima. Od solidarnosti koja se potencijalno iskazuje na duljoj vremenskoj skali. Mi smo u ovom istraživanju obuhvatili obje komponente solidarnosti. Što se tiče ove prve komponente, znači senzibiliziranosti za životnu situaciju sugrađana koji su u potrebi ili koji su marginalizirani ili koji su diskriminirani, na prvo mjesto je došla skupina djece iz siromašnih obitelji. Drugim riječima, 54% mladih iz naših istraživanja kaže da su u vrlo visokoj mjeri zabrinuti za životne uvjete djece iz siromašnih obitelji. Ali pritom opet postoje razlike. Razlika u smislu da su visoko obrazovani mladi, mladi koji su završili gimnazije i mladi koji su lijeve političke orijentacije više zabrinuto. Ono što malo zabrinjava i naš kao istraživače, a vjerujem i šire društvo kad čuje takav podatak, je da su zapravo za životne uvjete svojih vršnjaka najmanje zainteresirani, odnosno zabrinuti baš srednjoškolci. Što je tome u podlozi, to bi se trebalo dalje istraživati. Vrlo vjerojatno je u tome u podlozi to da se i sami mladi, kao što ćemo kasnije vidjeti na nekim drugim podacima, nalaze u situaciji potrebe i da istovremeno ne nalaze sukladnu društvenu potrebu, odnosno potporu u svojoj lokalnoj okolini. Što se tiče same solidarnosti, postavljeno je pitanje jesu li se mladi spremni odreći dijela svojih prihoda ukoliko bi bilo zagarantirano da će vlada tim prihodima direktno pomoći starim sugrađanima. Opet, veći dio mladih je odgovorilo skoro polovina da bi, znači 46% mladih, s time da u većoj mjeri su tome skloni mladi koji su završili srednju strukovnu školu i koji su desne političke orijentacije. Tome, s druge strane, nisu baš skloni, recimo, nezaposleni mladi i mladi koji se samo identificiraju kao politički centar. Kada je riječ o tome da se na duljoj vremenskoj skali treba pobrinuti za članove vlastite obitelji, tu opet dolazi do dosta velikih razlika. Naime, s time se slaže manje od polovine mladih, a pitanje je bilo formulirano tako da je glasilo biste li, odnosno mislite li da su mladi ljudi dužni pobrinuti za članove svoje obitelji čak i na uštrb vlastite dobrobiti. Tome su više bili skloni mladi koji imaju završenu srednju strukovnu školu i mladi desne političke orijentacije, dok su manje bili skloni mladi lijeve političke orijentacije, mladi koji su visoko obrazovani. Sad, što može biti tome u potpori? Vrlo vjerojatno sklop više faktora gdje prevladava je to da su mladi koji su visoko obrazovani, mladi koji su lijeve političke orijentacije, vrlo vjerojatno raspolažu sa resursima koji bi pomogli da oni zapravo indirektno pomognu svojim članovima obitelji koji su ostarjeli i putem organiziranja skrbi i tako dalje, dok recimo mladi koji imaju srednju strukovnu školu, naravno imaju manja primanja, možda i manju mrežu potpore koju mogu osigurati svojim članovima obitelji. Što se tiče nekih drugih skupina građana, da se opet vratim za zabrinutost na životne uvjete, mladi su nakon zabrinutosti za životne uvjete djece iz siromašnih obitelji najviše zabrinuti za bolesne nemoćne i to u 40% slučajeva. Najviše su pak za njih zabrinute mlade žene i mladi završene srednje škole. Nakon njih dolaze nezaposleni građani sa 34% gdje se izražava zabrinutost. Nakon njih idu mali poduzetnici gdje oko trećina mladih izražava zabrinutost. Za starije sugrađane zabrinutost izražava 27% mladih. Što opet
možemo razmišljati zašto je to tako, zašto taj postotak nije veći i razmišljali možda mladi u tom trenutku da bi neke druge strukture trebale preuzeti odgovornost, odnosno brigu za stari sugrađane. A kada je riječ o skupini koja je vrlo visoko pogođena utjecajem pandemije, znači liječnika i medicinskih sestara, 25% mladih izražava zabrinutost za njihovu kvalitetu života, stres kojim su izloženi i tako dalje. E sad, ti postoci opadaju sve dalje i dalje, a sve do učitelja i nastavnika za čije su životne uvjete zabrinuto tek 16% mladih. To je sigurno nešto što bi se trebalo dalje istraživati, nešto gdje se pokazuje da je ta spona učitelja i djece tijekom pandemije možda na neki način puknula. Je li razlog tome online nastava ili nešto drugo, kao što sam rekla, to bi se trebalo dodatno ispitati. A na posljednjem mjestu, kada je riječ o zabrinutosti za svoje sugrađane, odnosno za osobe koje žive u Hrvatskoj, dolaze imigranti, gdje samo 14% mladih izražava zabrinutost za uvjete u kojima imigranti žive. I to prvenstveno mlade žene, mladi iz Zagreba i mladi koji imaju završenu srednju školu, znači koji vjerojatno i studiraju, i mladi lijeve političke orijentacije. Što se tiče same pandemije, pokazalo se da su mladi zaista izrazito time pogođeni, iako kada ih se pitalo u kojoj mjeri su oni zabrinuti da će se sami zaraziti, na skali od 1 do 10 ocjena je 2,9, znači oni nisu visoko zabrinuti. Ali je pandemija utjecala na to kako se oni osjećaju, na koga mogu računati da će im pomoći, koga mogu pitati na savjet i kakve su zapravo sve strukture potpore na koje se mladi mogu osloniti. Čak je 27% mladih izjavilo da su se osjećali vrlo često ili uvijek bespomoćno u proteklih 6 mjeseci, što je vrlo, vrlo zabrinjavajući podatak. To pokazuje da skoro trećina mladih nema strukturu potpore ili osobe na koje se mogu osloniti u svojoj bližoj okolini kada im je potrebna pomoć. A nadalje, 10% mladih je izjavilo da se proteklih 6 mjeseci uvijek osjećalo nervozno. Iz raznih razloga. Jedan od razloga je taj da je vrlo visok postotak mladih izjavilo da zapravo u proteklih 6 mjeseci su samo djelomično ili čak nisu uspjeli ostvariti ciljeve koje su se zacrtali. Konkretno, 7% izjavilo da nisu uspjeli učiniti ama baš ništa od onoga što su planirali, što je zaista porazno. A 15% mladih je uspjelo ostvariti sve svoje ciljeve, a 25% mladih samo dio tih ciljeva. Ostatak mladih je reklo da zapravo nisu sigurni što su i kako su ostvarili u proteklih 6 mjeseci. To bi bili ukratko rezultati koji trebaju zaista biti smješteni u kontekst ove pandemije, u kontekst strukture potpore i u kontekst toga što je već danas bilo više puta naglašavano, kakve su razlike u uvjetima života mladih recimo iz ruralnih sredina, urbanih sredina, koje su strukture potpore ne samo u obitelji, u užoj zajednici, nego strukture potpore koje se pružaju u organiziranom obliku. Recimo, vrlo često kada je riječ o politikama za mlade, zazivaju se primjeri skandinavskih zemalja, zapadnih zemalja Europe, gdje u gotovo svakoj općini postoji centar za mlade koji je zaista youth friendly i koji raspolaže sa kanalima pomoći u svim područjima koji su od interesa za mladih. Znači, počevši od obrazovanja, neformalnog, formalnog, zapošljavanja, samozapošljavanja, zdravlja, naročito mentalnog zdravlja koje je u ovoj krizi doista pogođeno, slobodnog vremena, priključivanja različitim inicijativama i tako dalje. Znači, to je ono što u Hrvatskoj nedostaje. I posljedično mladi se, ukoliko su zaista u jednoj takvoj maloj skučenoj zajednici, teško mogu osjećati kao dio te zajednice, teško mogu naći vlastite resurse koje bi oni sami mogli pomoći te zajednice. Tako da ovi rezultati doista nisu iznenađujući. Isto tako moram uzeti u obzir da se u ovoj pandemiji dogodilo nešto što se zove shrinking space for civil society. Znači da ne samo da su mladi kao pojedinci pogođeni, nego cijelo civilno društvo pati u vrlo velikoj mjeri. Inicijative su se neke prekinule, neki programi financiranja za udruge su nažalost obustavljeni. I to je nešto što nije specifično samo za Hrvatsku, nažalost događa se i u čitavoj Europi. Ja sam suautorica studije koja je rađena za potrebe Vijeća Europe koja se bavi pristupom mladih njihovim pravima. Znači, počevši u svih recimo imali smo 9-10 prioritetnih područja tamo
I pokazuje se da doista u svim zemljama, počeći od Skandinavije pa do zemalja nekadašnje Jugoslavije, cijelo civilno društvo je doista pogođeno ovom pandemijom. Tako da sve ove podatke koje smo danas izložili moramo zapravo staviti u taj kontekst i razmisliti koji bi bili mogući kanali potpore mladima i kanali kojima bi se mladi ojačali i ne samo uključili u zajednicu, nego i našli načine kako da oni sami vrate toj zajednici ono što su dobili od nje. To je to ukratko. Hvala. Hvala vam puno na izlaganju ovih zanimljivih informacija. Vezano na to, samo ću možda spomenuti jedna ilustracija koja se provlači već jedan dugi niz godina, a to je pitanje utapanja. Dakle, pitanje solidarnosti, pomoći starijim sugrađanima je na neki način pitanje žrtve, kao što ste sami rekli. Odvajanje od sebe, bilo materijalnih sredstava, bilo vremena ili bilo kojeg drugog resursa koji nam je dostupan. A onda kad imamo pitanje utapanja, imamo zapravo da ne ideš spašavati nekoga, ako znaš da ćeš si ti utopiti s onim kojeg spašavaš. Ja. Pa onda zapravo ova zadnja vaša rečenica je pitanje da li mladi danas imaju resursa, ne toliko da li su solidarni, nego da li imaju resurse biti solidarni, da li njihovo trenutno mentalno zdravlje u pandemiji im dozvoljava uopće da se uključuje na kojim vrstama aktivnosti, te da li druge vrste financijske, obrazovne i ostalih sigurnosti im zapravo omogućavaju da postanu solidarni dio društva. Evo samo pitanje zapravo jesam li dobro shvatio ono što ste nam htjeli poručiti. U potpunosti je, znači ako se mladi sami osjećaju da nemaju snage sami sebi pomoći, ako kao što smo vidjeli 27% mladih se osjećalo u zadnjih 6 mjeseci da se ne može na apsolutno nikoga osloniti i nikoga pitati za pomoć, onda oni naravno da nisu sposobni pomoći svojim bližnjima. I također mlade osobe pate ne samo zato što su zatvorene tijekom pandemije, nego i njihove mogućnosti za osamostaljivanje su nadalje ugrožene. Znamo da u Hrvatskoj više, prema podacima koje je proveo Institut za društvene istraživanja, više od 50% mladih zapravo prima plaću koja je ispod nacionalnog prosjeka. Što znači da ta ista plaća njima ne omogućava niti da se samostale, a niti da svojim resursima pomognu drugima. Hvala vam puno. Evo ga ispred Agencije za mobilnost i programe Europske unije, gospođa Gladović. Zapravo, Agencija za mobilnost i programe Europske unije već dugi niz godina uspješno promovira i provodi programe što Europske unije, što druge međunarodne programe, a koji zapravo djeluju u području znanosti, obrazovanja, usavršavanja i mladih. Ono što bih vas ja danas zamolio je da nam na neki način nas još jedanput podsjetite i prikažete nam zapravo kakve mogućnosti aktivacije u aktivnosti i programe nudi Agencija za mobilnost i programe Europske unije. Dobar dan svima koji su s nama ovdje fizički i koji nas, nadam se, prate online. Hvala na pitanju i hvala na mogućnosti da još jednom, kao što kažete, podsjetim na sve mogućnosti koje se na europskoj razini nude za mlade i drago mi je da iz ovog nacionalnog konteksta nekako prelazimo na ovaj europski kontekst. Moj posao je zapravo već gotov jer, kao što ste mogli čuti, mladi imaju iznimno pozitivnu percepciju što se tiče i Europe i europskih programa, posebice programa Erasmus+. I mislim da je to s razlogom jer zaista cijeli niz ovih izazova i pitanja koja ste otvorili do sada u razgovoru, od zelene tranzicije, od solidarnosti, obrazovnih mogućnosti, dakle sve su to teme kojima se bave upravo europski programi i koji mladima omogućavaju da aktivno rade na svim tim temama i da jačaju svoje kapacitete. Tako da, drago mi je da su mladi zapravo prepoznali taj moment i ono što bih još htjela reći vezano za europske programe koje ću uskoro predstaviti je da, za razliku od ovog konteksta koji je Dunja spomenula, da su prestale zapravo za civilni sektor mogućnosti financiranja tijekom ove pandemije, u slučaju područja mladih, barem što se tiče europskih programa, do tog prekida nije došlo i svi natječaji, dakle sve mogućnosti financiranja su se kontinuirano nastavile. Naravno, možemo govoriti o poteškoćama provedbe raznih projekata radi onemogućenih mobilnosti, međutim, financiranje je i dalje postojalo i zapravo za neke kategorije predstavnika civilnog društva to su zapravo bile možda i jedine mogućnosti financiranja njihovog rada. Pa evo, o čemu se zapravo radi? Moj zadatak je danas kratko predstaviti dva jedina i najveća programa Europske unije koji nude mladima razne mogućnosti, a to su Erasmus+, koji sljedeće godine puni 35 godina, i program Europske snage solidarnosti. Dakle, Agencija za mobilnost i program Europske unije tu služi kao jedno provedbeno tijelo.
Mi smo ono što se na europskoj razini zove nacionalna agencija, pa evo čisto da vas ne iznenadi termin koji ću spominjati, a tijelo na razini Republike Hrvatske koje prati provedbu programa je naravno Središnji državni ured za demografiju i mlade i agencija u suradnji sa Središnjim državnim uredom zapravo rješava sve prepreke koje se možda mladima postavljaju za sudjelovanje u programu i organizira razna događanja i mogućnosti za mlade. Dakle, što nudi program Erasmus+. Dakle, program Erasmus+ je prije svega, kao što znate, poznat kao program mobilnosti studenata. Iako su i studenti mladi kao kategorija. Međutim, program za mlade nudi daleko više. On prije svega nudi, dakle, i mogućnost mobilnosti za mlade, ali i za osobe koje rade s mladima. I to je jedan vrlo važan dodatni moment za takozvane youth workere. Nudi također osposobljavanje za osobe koje rade s mladima, kako bi oni mladima mogli u svojim zajednicama pružati konkretniju i, kako bi rekla, kvalitetniju uslugu, uključivati ih u razne aktivnosti. Nudi mogućnosti umrežavanja sa mladima iz drugih zemalja, nudi mogućnost mladima da aktivno sudjeluju u donošenju politika, bilo lokalnih, bilo nacionalnih, bilo europskih, i nudi mogućnost rada na takozvanih strateškim projektima gdje oni zapravo u suradnji u jednom međunarodnom konzorciju sa stranim partnerima razvijaju razne alate, platforme, metodologije za rad s mladima. Tako da program Erasmus Plus s jedne strane jača kapacitete samih mladih i osoba koje rade s mladima, a s druge strane pruža mogućnosti za razvoj sustava rada s mladima. Znači, jača cijeli sustav rada s mladima na raznim razinama. I to je zapravo, ja bih rekla, njegova vrijednost. Drugi program Europske snage solidarnosti je mlađi brat, tako ga zovemo, mlađi brat Erasmusa, jer je počeo s provedbom 2018. godine i on se bavi upravo jednom od tema koju je kolega Marko spomenuo, a to je solidarnost. Dakle, mladi žele biti solidarni. Barem je to ono što mi vidimo kroz provedbu programa. Imaju potrebu biti solidarni na svim razinama i to je ono što im program Europske snage solidarnosti nudi. Dakle, nudi im prije svega mogućnosti volontiranja, kratkoročnog i dugoročnog, do godinu dana, bilo u Hrvatskoj, bilo u inozemstvu, gdje mogu svojim radom u udrugama, školama i raznim lokalnim zajednicama pomoći, dakle, ljudima koji žive u tim lokalnim zajednicama. Ono što je specifičnost programa Europske snage solidarnosti da je on vrlo heterogen i da u njemu osim udruga mladih, osoba koje rade s mladima i samih mladih, mogu sudjelovati i druge kategorije ustanova. Tu prije svega mislim na ustanove iz područja socijalne skrbi, iz područja obrazovanja, iz područja zaštite okoliša. Imamo brojne slučajeve, recimo stranih i domaćih volontera koji volontiraju upravo u staračkim domovima, u udrugama za zaštitu okoliša, u školama. Dakle, zapravo ulaze u gotovo sve segmente društva. Ono što osim samog volontiranja kao jednog procesa učenja i osobnog razvoja nudi program Europske snage solidarnosti su takozvane inicijative solidarnosti. Znači, riječ je o manjim projektima oko kojih se može okupiti jedna manja skupina mladih i oni mogu ciljano dobiti, naravno, financijska sredstva, da ciljano rješavaju jednu od lokalnih potreba. Bilo da je riječ o uspostavi nekakve usluge za mlade, bilo da je riječ o potrebi starijoj grupi stanovništva, dakle sve ono što oni prepoznaju, oni, znači ne netko drugi, ne Središnji državni ured, ne mi ovdje kao istraživači i panelisti, nego ono što mladi prepoznaju kao potrebu svoje lokalne zajednice, mogu dobiti financijska sredstva da bi to u djelo proveli. E sad, nekad se čini da je sudjelovanje u tim programima teško i komplicirano, jer naravno da je to jedan administrativni proces. Međutim, mi kao agencija zaista nudimo veliku pomoć od samog procesa pisanja projektnog prijedloga. Nudimo brojne seminare, webinare, radionice, kako napisati projektni prijedlog, kako savladati tu administraciju ispunjavanja projektnog obrasca i naravno nudimo pomoć prilikom provedbe samog projekta, ne samo u smislu nadzora i kontrole, već i savjetodavnu pomoć kako da ti projekti budu što kvalitetniji. Također pomažemo mladima i osobama koje rade s mladima i udrugama da se povežu sa mladima, sa udrugama u inozemstvu, da razmjenjuju primjere dobre prakse, šaljemo ih na razne edukacije i slično. Tako da evo da mislim da u tom kontekstu zapravo ne treba nitko osjećati strah ili bojazan da li može biti uspješan u programima Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti, jer zasigurno može. Dakle, nema zaista nikakve prepreke u tom dijelu.
Za one koji se osjećaju možda malo sigurnijim i jačima i ambicioznijima, postoje i kanali bržeg i stabilnijeg ulaska u te programe, a to je koncept Erasmus plus akreditacije i oznake kvalitete za program Europske snage solidarnosti. Znači, vi prolazite na svojevrsnu certifikaciju koja vam omogućava da sredstvima tih programa pristupate na jedan brži, lakši i manje administrativan način i koji vam može omogućiti dugoročnije financiranje, u ovom slučaju do kraja 2027. godine, pa evo, svi zainteresirani možete nam se naravno i javiti. E sad, osim ova dva velika programa i ovih mogućnosti koje pokušavamo ovako na brzinu prezentirati, zaista su brojne, mi kao agencija ili provodimo ili sudjelujemo u raznim popratnim aktivnostima, mrežama, inicijativama ili projektima na razini Europske unije koji su zapravo nadopuna na ova dva velika programa. Jedna od inicijativa koju bih htjela spomenuti, s obzirom da imam još vremena, je takozvani Youth Pass. Dakle, što se događa kod mladih kad odlaze u inozemstvo? Oni naravno stječu različite vještine, znanja, kompetencije i onda povratkom u Hrvatsku cilj je da oni te svoje stečeno znanje negdje primijene. Međutim, žele ga nekako i dokazati. Žele imati nekakav papir u rukama, jer još uvijek tako društvo funkcionira da se uvijek traži papir za nešto i postoji onda ta potvrda koja se zove Youth Pass na europskoj razini, gdje mladi samo procjenjuju ono što su naučili, što su stekli, i dobiju time potvrdu da su sudjelovali bilo na međunarodnoj mobilnosti, bilo da su volontirali, bilo da su radili na međunarodnom projektu. I to je jedna potvrda koja postaje sve prepoznatljivija na europskoj razini, ne samo u krugu mladih i sektora mladih, nego i kod budućih poslodavaca. Tako da je to nešto čime zapravo mladi dokazuju da su naučili to što su naučili. Druga tema koju bih htjela otvoriti je, govorili smo puno dakle i o percepciji mladih, kakva je njihova percepcija Europe, svijeta, Hrvatske, europskih programa. Međutim, mislim da na tu percepciju prije svega utječu informacije koje mladi dobivaju. I sad i mi svi, a poneviše mladi, u današnje vrijeme izloženi smo zaista nepreglednim količinama informacija, nepreglednim izvorima i teško je ocijeniti zapravo što je tu pravi i pouzdan izvor. Pa tu potrebu i zapravo taj skliski teren na neki način je već odavno prepoznala i Europska unija i svjesna je da mlade treba informirati o mogućnostima koje im se nude, ali informirati kvalitetno. Informirati provjerenim informacijama. I u tu svrhu postoji jedna europska mreža koja se zove Eurodesk, koju evo pozivam sve koji još s njom nisu upoznati da ju posjete, i u našoj agenciji je Hrvatski Eurodesk ured, gdje možete na jednom mjestu, na jednom portalu pronaći dakle sve informacije, sve mogućnosti za mlade i osobe koje se bave s mladima na razini Europske unije. Bilo da je riječ o ova dva velika programa, Erasmus plus i Europske snage solidarnosti, bilo da je riječ o nekim popratnim usavršavanjima, konferencijama, politikama za mlade na europskoj razini i kako se u njih uključiti. I sad, kako stvar ne bi ostala samo na jednoj web stranici, jer takvih danas ima jako puno, u suradnji sa Središnjim državnim uredom naša nacionalna Eurodesk mreža sastoji se od 15 multiplikatora, mi ih zovemo multiplikatori. Dakle, to su udruge mladih koji djeluju u određenoj lokalnoj sredini i koje su onda naši ambasadori na terenu i gdje se onda svi mladi mogu javiti u okviru svoje županije ili šire zajednice i dobiti konkretne informacije kako se uključiti baš s njihove lokalne razine. Pa evo, tu vas pozivam zapravo da malo pogledate i naš Eurodesk portal i vidite ko je vaša možda ta multiplikatorska točka gdje možete otići po dodatne informacije. Nalazimo se u mjesecu listopadu, a jedna od velikih kampanja Eurodesk mreže je kampanja Time to Move. Zašto Time to Move? Time se mladima šalje poruka da je vrijeme da se pokrenu. Vrijeme je da se krene, nude se brojne mogućnosti i na njima je samo da odaberu put kojim će ići. I ako imam još 5 minuta, čini mi se, htjela bih spomenuti jedan zadnji moment. To će i Marku sigurno biti drago. Dakle, moram se nadovezati na izlaganje gospođe Šuice koja je govorila o tome da treba osigurati uvjete za kvalitetan život i rad u lokalnim zajednicama. I slažemo se i mi na razini agencije apsolutno s tim i slažu se i naši programi Erasmus plus i Europske snage solidarnosti. I mi kao agencija sudjelujemo u jednom velikom europskom projektu koji se zove Europe Goes Local, gdje mi sa drugim nacionalnim agencijama na europskoj razini osnažujemo lokalne zajednice, dakle jedinice lokalne samouprave
i učimo ih kroz cijeli set treninga kako da oni u okviru svojih lokalnih aktivnosti, lokalnih proračuna, zapravo osiguraju kvalitetniji život za mlade. Bilo da će osnivati klubove za mlade, da će podržati klubove za mlade, da dio svojih lokalnih proračuna namjene aktivnostima za mlade, dodjelom stipendijama, ali i puno šire. Bilo da osnivaju savjete za mlade, da razvijaju lokalne akcijske planove za rad mladih. Znači, da se taj rad s mladima zapravo spusti tamo gdje oni pripada, a to je lokalna zajednica. I evo, do sada smo već educirali nekih gotovo 20-ak jedinica lokalne samouprave i upravo krećemo u treći ciklus tog projekta i nadamo se novim općinama, gradovima i mjestima koja će se uključiti. A bili smo tako uspješni u tome, evo i moram se pohvaliti, da smo ostvarili jako dobru sinergiju sa nacionalnom udrugom gradova Republike Hrvatske koji su prepoznali ovu inicijativu i oni su motivirani našim projektom krenuli u nacionalni projekt certificiranja gradova za mlade. I oni potpisom ove Europske povelje o radu s mladima na lokalnoj razini, koju smo izradili u okviru projekta, zapravo prihvaćaju vrijednosti rada s mladima na lokalnoj razini i do sada imamo 9 gradova certificiranih kao gradova za mlade, što znači da oni razumiju potrebu pružanja kvalitetnih uvjeta života i rada svojim mladima i da ih na taj način potiču da ostanu u svojim lokalnim sredinama. I vjerujem da je to ispravan put, jer ako mladima zaista omogućimo uvjete ne odlaska u Zagreb ili u neka veća urbana središta, jer čuli smo da je to zapravo najveći problem danas, nego da ostanu u svojim lokalnim jedinicama, da ih osnažimo, da se osjećaju dovoljno sigurni i jaki, onda će oni, vjerujem, biti spremni pružati pomoć drugima, starijim građanima, vraćati zajednici, ali i zapravo sami se aktivirati i sami raditi na tome da njihova lokalna zajednica bude što kvalitetnija. Znači, vraćat će toj lokalnoj zajednici. Tako da, evo, to je zapravo na neki način svrha ovih europskih programa, da mladi odlaze van, odlaze kratkoročno, uče nešto novo, razvijaju sebe osobno i profesionalno i vraćaju se u Hrvatsku i onda to znanje i tu svoje neko novo samopouzdanje i snagu koju su stekli daju svojoj lokalnoj zajednici i čine ju kvalitetniju za sebe i za druge. Evo, toliko za sada. Ako ima bilo kakvih pitanja, naravno, ili treba nešto dodatno pojasniti, dapače, i pozivam sve koji ste i tu i koji nas gledaju, naravno da pratite našu mrežnu stranicu gdje zaista vrlo redovito objavljujemo sve informacije potrebne mladima. Evo, gospođo Gladović, hvala vam puno na vašem izlaganju i nekako mi se čini da ste zapravo zaokružili ovu priču koju smo započeli na način da ste nam opisali i programsku, a i institucionalnu potporu koju zapravo mladi mogu koristiti, koju zapravo Europska unija može koristiti za određivanje smjera budućnosti Europske unije. Pa onda zapravo i neki programi koji su bili u prošlosti, koji ste opisali, su se ticali europskih vrijednosti, stručnog usavršavanja mladih, sad smo došli na programe solidarnosti i zapravo pokrili smo gotovo sve one teme koje ste u vašim istraživanjima pokazali da ih mladi percipiraju pozitivno. Dakle, ako dobro razumijem, sada je samo pitanje u bogatu infrastrukturu koja je postoji čvrsta, kako je iskoristiti da zapravo postignete one druge ciljeve, a to su izgradnja europskog identiteta i povećanje aktivacije mladih na lokalnim, a i nacionalnim, a i nadnacionalnim razinama. Evo ga, mislim da nam je vrijeme za konferenciju upravo isteklo, tako da hvala vam puno na vašim izlaganjima i pozivam vas da nam se pridružite i na drugom dijelu ovoga panela. Jel može da se vidi?
Dobar dan i dobrodošli na drugi dio panela na temu mladih. Danas su s nama mladi i predstavnici udruga mladih i za mlade. A prije nego što krenemo sa samim panelom, ćemo zapravo isto zamoliti jednu kratku video prezentaciju učenice iz Topolskog i 2 francuske državljanke. Pa evo, zapravo ćemo započeti sa video prezentacijom. Bonjour, je m'appelle Laura et je vais vous parler du futur de l'Union européenne ainsi que de la gestion de l'impact de la crise du Covid-19. Tout d'abord avec le futur de l'Union européenne, elle a été créée afin de résoudre divers conflits émergents ainsi que de se diriger vers une paix durable dans le temps. Et actuellement, il semblerait que ce soit légèrement compromis en raison de la crise sanitaire et d'autres crises émergentes, et notamment concernant la gestion de ces différentes crises et ce que ça a engendré au sein de l'Union européenne. Donc l'Union européenne reste tout de même fragile et vulnérable, et la vision que j'en ai pour son futur est plutôt déséquilibrée, c'est-à-dire qu'il faudrait justement trouver un équilibre entre la demande croissante d'adhésion de la part des voisins, des pays voisins, et justement cette paix durable. Je m'appelle Charlotte, j'ai 23 ans, et comment je vis avec les conséquences du Covid-19. Dans ma vie privée, je l'ai pas trop mal vécu, ça s'est plutôt bien passé. C'est plutôt au niveau des études que ça a été compliqué parce que beaucoup plus de boulot qu'en temps normal, et évidemment, comme tout le monde, pas de sortie, donc pas moyen de voir les copains et de changer un peu les idées. Donc c'est la partie qui a été la plus compliquée parce que, comme beaucoup d'étudiants, j'ai été soumise à beaucoup de stress et j'ai pas su vraiment me changer les idées et extérioriser. Donc ça a été un peu compliqué, mais au niveau de ma vie privée, ça s'est pas trop mal passé, même si évidemment je suis contente que tout ce qui est vie festive puisse reprendre, pouvoir ressortir, aller voir des amis, boire un verre avec des amis, aller au resto, etc. Dobar dan, moje ime je Mateja Kajganić, učenica sam završnog razreda srednje škole Topolsko, smjer kuhar. Moja vizija Europske unije u budućnosti uključuje gospodarski stabilnu zajednicu u kojoj mlade osobe poput mene imaju priliku uključiti se na tržište s jednakim mogućnostima za sve uključene i bez ikakve vrste diskriminacije. Također se nadam dodatnim oblicima učenja kroz rad kako bi nastavila razvijati svoje kompetencije. Moja budućnost je definitivno vezana uz Hrvatsku, iako smatram kako je nužno smanjiti visoku stopu nezaposlenosti i diskriminaciju na tržištu rada kako bi mladi ljudi bili motiviraniji za rad, odnosno ostanak u Hrvatskoj. Nažalost, COVID-19 pandemija nam je oduzela dragocjeno zajedničko vrijeme koje smo mogli provesti u stvaranju srednjoškolskih uspomena koje bi pamtili cijeli život. Sa pandemijom se nosim loše zbog brojnih ograničenja i nedostataka aktivnosti u kojima sam uživala zajedno sa prijateljima. Hvala vam. U drugom dijelu panela nastavljamo sa vizijama i iskustvima mladih i predstavnika udruga mladih i za mlade. I danas su s nama ovdje hrvatski mladi delegat pri UN-u gospodin Josip Perkušić, predsjednica udruge za promicanje pozitivne afirmacije mladih u društvu Impress Daruvar gospođa Tanja Herceg, voditeljice projekata i programske suradnice Mreže mladih Hrvatske gospođa Valentina Gambiro-Žastaković i gospođa Sandra Rožman-Papak, te European Solidarity Corps volonterka gospođa Katarina Rende Dominis. Dobar vam dan. A pravila zapravo vaših izlaganja su jednaka kao i u prvom dijelu panela, a to je da imate raspoloživo 15 minuta. Ja ću vam zapravo putem vremenske oznake ukazati kada vam je još preostalo 10 i 5 minuta, te 1 minuta za završetak vašeg izlaganja. Pa evo, ako ste za, pretpostavljam da se veselimo vašim izlaganjima, pa možemo započeti. Može? Evo ovako, dakle, započinjemo zapravo sa hrvatskim mladim delegatom pri Europskoj uniji, gospodinom Josipom Perkušićem, koji će nam predstaviti svoje međunarodno djelovanje mladih kroz prizmu djelovanja mladog hrvatskog delegata pri UN-u. Dotaknut će se zapravo pravne osnove i zadataka koje kao mladi delegat ima, te će nam prikazati zapravo koje međunarodne i nacionalne aktivnosti je uključen. Pa evo, gospodine Perkušiću, prepuštam vam riječ. Zahvaljujem vam na danoj riječi. Sve vas skupa lijepo pozdravljam. Moram priznati da mi je ovako dosta teško nakon ovog prvog panela kojemu ste svi sudjelovali
išta reći, s obzirom da se ovi ljudi u stvari i znanstveno i poslovno i stručno bave temama mladih i dosta su adekvatno to sve skupa obuhvatili i potkrijepili naravno sa podacima. Tako da evo, pokušat ću u najboljoj mjeri nekako iznijeti ono čime se bavim posljednjih godinu dana, nakon u stvari od onog događaja kada sam izabran za hrvatskog mladog delegata pri Ujedinjenim narodima. Također, dosta mi je teško govoriti pokraj kolegice Tanje, s obzirom da ona prethodno obavljala tu ulogu i ovako moram birati svaku riječ, moram biti pažljiv. Tako da evo, dopala me jedna dosta teška uloga. Što se tiče samog angažmana hrvatskog mladog delegata pri Ujedinjenim narodima, znači ja sam u stvari prvi izabrani hrvatski mladi delegat koji je znači u jednom transparentnom postupku koji provodi samo ministarstvo, u našem slučaju Središnji državni ured za demografiju i mlade, a to znači taj javni poziv je bio u stvari proveden prošle godine, znači od negdje 4. mjeseca, a odigrao se sve zbog ove korone, odnosno izrealizirao se negdje kroz 7. mjesec kada je bio u stvari i pisani uradak i usmeno izlaganje potencijalnih kandidata za mlade delegate. Što se tiče samog pravnog okvira djelovanja mladih, znači pri Ujedinjenim narodima, u stvari možemo reći da je tu riječ o nekakvom deficitu društvenih skupina u radu Ujedinjenih naroda. I 1995. godine je donesen svjetski program akcije za mlade, kojom su države članice Ujedinjenih naroda pokušali na taj način nadoknaditi taj deficit određenih društvenih skupina, konkretno mladih. I od 1995. godine znači države članice Ujedinjenih naroda imaju mogućnost izabrati, znači kao što sam rekao prethodno, u transparentnom postupku svoje predstavnike mladih koji će ih predstavljati u temama koje su bliske mladima. Znači to je konkretno u radu Opće skupštine, znači treći odbor Opće skupštine koji se bavi socijalnim, društvenim i humanitarnim pitanjima i u stvari to je taj jedan pravni okvir koji mladi delegati imaju unutar rada Ujedinjenih naroda. A što se tiče nekakvog neformalnog rada, poslije ću malo više i o tome. Ima različitih u stvari dosega, više to u stvari stvar volje, vremena, možda nekad i energije a možda i mentalne snage, koliko netko ima za uložiti u različite druge aktivnosti, od onih koji su znači, na razini Ujedinjenih naroda, znači možemo neka globalna komponenta možemo spomenuti, a dalje naravno i europske aktivnosti i naravno nacionalne aktivnosti koje su vrlo, vrlo bitne, po meni možda čak i najbitnije. Što se tiče znači tog međunarodnog okvira, ovdje sam već nešto i naveo. Znači, osim naravno Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade koji je i pravno i na neki način financijski zadužen za rad hrvatskog mladog delegata pri Ujedinjenim narodima, tu imamo i znači Ministarstvo vanjskih i europskih poslova koje je zaduženo za ovaj vanjsko-politički dio i koji naravno uspostavlja kontakt sa stalnom misijom Republike Hrvatske pri Ujedinjenim narodima, te pa mogu reći i onaj ne manje bitan, možda i čak u nekim dijelovima je najvažniji dio, a to je ta suradnja sa drugim mladim delegatima država članica Ujedinjenih naroda, gdje u stvari mi svi zajedno na određenim neformalnim, formalnim sastancima pokušavamo doći do određenih zaključaka i pokušati ih predložiti i nekad smo u tome uspješni, nekad nismo, uglavnom nismo, ali pokušavamo biti što uspješniji. I u stvari to je u stvari neka temeljna zadaća, znači da svaka država ima određenog predstavnika koji predstavlja nekakav presjek društva na toj jednoj najvišoj razini i da pokušava donijeti u stvari i možda predložiti određene stavove koji nisu baš uvijek najdiplomatičniji. Znači, u stvari to je ona sfera koja se u diplomaciji dosta ljudi boje. Znači, kad pokušavaju biti svi maksimalno diplomatični, onda dolazi ta sfera mladih, znači predstavnika mladih koji nisu uvijek najdiplomatičniji, onda tu bude ponekad problema, ali eto, moramo nek se malo bore s nama. Što se tiče, znači,
samih međunarodnih aktivnosti, znači prošle godine u 10. mjesec, znači u ovo doba, imao sam znači prvo sudjelovanje na tom 3. odboru opće skupštine gdje sam putem očitovanja znači na izvješće specijalne izvjestiteljice za pravo na obrazovanje imao određeno očitovanje koje sam prikazao na koji način se u stvari ostvaruju pretpostavke prava na obrazovanje u Republici Hrvatskoj i na koji način druge države članice Ujedinjenih naroda mogu implementirati kao primjere dobre prakse. Također, uobičajeni side eventovi koji se organiziraju u vrijeme održavanja opće skupštine, a organiziraju se u organizaciji znači delegacije Europske unije u Ujedinjenim narodima, a u pravilu bude različite tematike. Prošle godine je to bilo unapređenje položaja mladih u organizaciji znači Ujedinjenih naroda. Evo, ove su male sličice, znači Twitter profil našeg veleposlanstva pri Ujedinjenim narodima i evo moja jedna kulisa da vidite način na koji se održavaju te sjednice, posebno sada u ovo online doba. Dobro, što se tiče daljnjih aktivnosti, znači tu imamo jednu nacionalnu izjavu gdje sam zajedno sa gospođom Željkom Josić, znači državnom tajnicom, imao na 10. Youth forumu u organizaciji znači ekonomskog i socijalnog vijeća Ujedinjenih naroda, koje je u stvari jedno od temeljnih 6 organa Ujedinjenih naroda i gdje smo u stvari pokušali u stvari podijeliti moć na neki način. To je u stvari neka perfekcija tog nekog našeg djelovanja, da u stvari dobijemo taj prostor na najvišoj razini, a evo uvijek u nekakvoj dobroj suradnji mi to redovito uspijevamo i državna tajnica Željka Josić je uvijek naravno spremna za to u stvari da pruži priliku mladima. Evo u ovom slučaju sam to bio ja, prije to bila gospođa Tanja Herceg i naravno sada i kolega iz Savjeta za mlade Vlade Republike Hrvatske, kolega Jagodar, tako da mislim da je to jedan pozitivan primjer na koji način se može surađivati, znači na osoba koja predstavlja u Vladi Republike Hrvatske, to je znači naša državna tajnica i predstavnici mladi, na koji način se u stvari može podijeliti ta prividna moć. Što se tiče samih globalnih ciljeva održivog razvoja, to ću nešto kasnije o tome. Znači, u stvari, tu je bilo riječ o toj nacionalnoj izjavi na 10. Youth forumu. Dobro, ovo što se tiče suorganizacije ovog side eventa koji se održao ove godine, znači on je, prvo da piše da je trenutno u pripremi, on je održan sada prošli petak. Znači, bio je vezano na temu mentalnog zdravlja, gdje sam zajedno s kolegama iz 7-8 država članica Europske unije održao, to jest sudjelovao na konferenciji mentalnog zdravlja, gdje smo u stvari stavili u fokus probleme s kojima mladi danas pokušavaju održati to mentalno zdravlje. Posebice sada u današnje doba i inače, znači ovo internetsko doba dosta pospješuje probleme i te uzroke zbog kojih dolazi do problema kod mladih s mentalnim zdravljem, ali posebno sada u ovo korona doba, zadnjih evo skoro godinu i pol, 2 dana, kada imamo niz faktora koji utječu na pogoršanje stanja mentalnog zdravlja kod mladih i također to je jedna od tema koja zaokupira u stvari i niz rasprava na trenutnoj općoj skupštini Ujedinjenih naroda. I naravno, evo, iduće sudjelovanje na 3. odboru opće skupštine će se održati uživo, tako da evo, ovo je zgrada znači Ujedinjenih naroda, tako da evo imamo određeni napredak što se tiče tog funkcioniranja u korona doba, da se neki događaj, evo i ovaj današnji, održavaju uživo. Evo ovim kolega mi sugerira da još samo 5 minuta pa ću malo ubrzati. Znači, što se tiče same radne skupine za mlade Vijeća Europske unije pod portugalskim predsjedanjem, gdje sam izložio kao primjer dobre prakse funkcioniranje Zakona o savjetima mladih i njegovu primjenu u našoj državi, jer sam prethodno bio predsjednik savjeta mladih od infozone
i niza drugih udruga, u stvari osoba razvija određene vještine da bi uopće mogao skrbiti i predstavljati na neki način mlade, jednostavno mora biti dio tog samog središta događanja da bi mogao adekvatno iste zastupati. Također, što se tiče samih nacionalnih aktivnosti, znači ja sam po statutu, to je odlukom Vlade Republike Hrvatske, osim što sam hrvatski mladi delegat pri Ujedinjenim narodima, član sam Savjeta za mlade Vlade, isto sa našim kolegom koji je danas moderator ovdje. Također sudjelovao sam kao koordinator projekta promoviranja i aktivnog zagovaranja globalno održivih ciljeva, isto s kolegicom Tanjom Herceg, te sam bio panelist povodom obilježavanja Međunarodnog dana obitelji na temu obitelji i nove tehnologije. Evo ovdje imamo male sličice koje su popratile te događaje. I što se tiče trenutnih aktivnosti nedavno završenih, znači tu imamo dijalog s mladima o ključnim problemima mladih u Republici Hrvatskoj, posebno s naglaskom na Primorsko-goransku županiju koju smo posjetili prije sad već 3 tjedna, čini mi se, zajedno s kolegom Jagodarom, i gdje smo imali jedan vrlo zanimljiv i mogu reći i kreativan razgovor gdje smo došli do različitih zaključaka, ali opet do određenog stava da su problemi koji tište mlade u različitim županijama, znači od zapada do istoka Hrvatske, od sjevera do juga, da su vrlo slični i da moramo u stvari sveobuhvatno prići tim problemima i pokušati ih riješiti, te također u sklopu samog Savjeta za mlade Vlade djelujemo znači u različitim tehničkim radnim skupinama, u ovom slučaju znači za prilagodbu Republike Hrvatske klimatskim promjenama. Sama ta radna skupina znači kreće uskoro, tako da evo vrlo se veselim, a također uskoro imamo, to je u ponedjeljak, imamo jednu konferenciju koja je vezana za klimatske promjene, tako da evo sve prisutne pozivam u ponedjeljak u 2 sata, čini mi se, u organizaciji Ministarstva gospodarstva sa mladim studenticama koji u stvari su voditeljice tog projekta, i bit će vrlo zanimljivo kako će to skupa odviti, s obzirom da evo imamo, naprimjer ja sam kao predstavnik mladih, tu je isto jedan kolega iz različitih zelenih skupina, zelenih stranaka, tako da bit će zanimljivo, evo sve vas skupa trenutno ovdje prisutne pozivam. Ovo je jedna slika iz Rijeke sa druženja koje smo imali, i što se tiče naravno promocije rada. Znači, mislim da je to vrlo bitno, posebno za jednu zadaću koja je tek odnedavno uvedena. Znači, ja sam prvi izabrani mladi delegat i mislim da je to poprilično bitno. Naprimjer, imao sam jedno gostovanje na Fakultetu političkih znanosti ovdje u Zagrebu, u organizaciji diplomatskog kluba, koje je istina Bog bilo online, ali je bilo također zanimljivo jer dosta, to su mladi politolozi, znači danas sutra nekakvi ili političari ili znači osobe svakako koje će utjecati na društvene sfere. Tako da je dosta bitno i s njima koji će danas sutra predstavljati nas sve skupa, artikulirati, komunicirati određene stavove, ali također ne manje bitno znači i prisustvovati i određenim radijskim, određenim televizijskim emisijama, uvijek ažurno odgovoriti na određeno pitanje novinara, tako da sam tu uvijek pokušavao, evo posljednjih ovih godinu dana, biti maksimalno ažuran. Evo, na primjer, jedan članak koji je izašao u Slobodnoj Dalmaciji. Evo, samo bih za zaključak rekao da je ovo u stvari rezultat mog nekakvog rada posljednjih godinu dana. Evo, još ima jedna cijela godina ispred nas i nadam se da će biti još angažiranije, da će biti još produktivnije, a naravno ako bude kakvo pitanje, ja stojim na raspolaganju. Hvala vam. Hvala vama kolega Perkušiću. Evo ga zapravo nakon prvog dijela panela gdje smo imali prilike čuti o znanstvenim istraživanjima, o percepciji mladih po pitanju budućnosti Europske unije i utvrđivanju potreba koje se zapravo stavljaju pred mlade i sukladno tome nekim aktivnostima koje bi Europska unija trebala napraviti. Od kolege Perkušića smo otvorili jedan novi dio panela, a to je zapravo aktivna participacija mladih koja se već događa. Dakle, od njega koji se ima participaciju na jednoj vrlo formalnoj i visoko strukturiranoj razini. Pa evo, puno vam hvala što ste nam predočili ulogu hrvatskog mladog delegata pri UN-u.
Nastavljamo dalje sa gospođom Tanjom Herceg, koja je predsjednica Udruge za promicanje pozitivne afirmacije mladih u društvu Impress Daruvar. Gospođa Herceg će nam obrazložiti što je to međugeneracijska solidarnost i onda će zapravo na primjeru konkretnih projekata i projektnih aktivnosti pokazati kako se ona i ostvaruje. Pa evo, gospođo Herceg, molim vas da nam izložite više o međugeneracijskoj solidarnosti. Evo, hvala i pozdravljam i svoje kolege koji su danas tu ispred mreže Mladih Hrvatske i Mladi u EU i ja bih rekla na neki način mog nasljednika Josipa Perkušića, koji vrlo kvalitetno obavlja ulogu kako UN Youth delegata, tako i participacije u svim savjetodavnim tijelima Vlade Republike Hrvatske. Ja ću kroz današnje predavanje zapravo ukazati na onaj još jedan aspekt mladih, a i solidarnosti mladih, a to je međugeneracijska solidarnost, tako da ću više prikazati u praksi što radimo s mladima na različitim područjima Republike Hrvatske, a uz podršku različitih institucija i državnih tijela. Isto tako, važno je napomenuti da udruga Impress je vrlo aktivna i u zagovaranju boljeg položaja mladih i suradnji u svim aspektima. Pa evo, počela bih sa prezentacijom. Je li tu? Dakle, međugeneracijsku solidarnost su prethodno zapravo spominjali iz instituta, ali u praksi kako ju realiziramo, proći ćemo kroz niz fotografija. Samo malo. Ono što naši nekako mladi i stari iz iskustva kažu, da osobe starije životne dobi mogu mlađim generacijama prenijeti i znanje i iskustvo, vrijednosti priča, stručnu praksu. Mi imamo i različite kulinarske radionice gdje upravo osobe starije životne dobi prenose mladima zapravo i recepte, a mladi stariji uče tehnologiju, jezike, a imaju i energiju i entuzijazam, tako da je to, rekla bih, jedan splet i suradnja različitih generacija koja u praksi rezultira pa i kod nas velikim brojem volontera, kojih imamo 13 iz Europske službe solidarnosti, o kojem je prethodno gospođa Gladović govorila, ali isto tako i 85 umirovljenika o kojima se mi kao udruga Impress, kao mladi, brinemo na području grada Daruvara sa okolicom i okolnim gradovima. Dakle, udruga Impress djeluje već 12 godina neformalno, 10 godina formalno i dugi niz godina volonterski pomažemo, posjećujemo osobe starije životne dobi, različite domove za starije i nemoćne. Pružila se tako i prilika da nekako svoj volonterski angažman pretočimo i u projekat, s obzirom da je Republika Hrvatska omogućila prijavu na program Zaželi, tako da se upravo i evo naša udruga mladih koja dugo radi sa osobama starije životne dobi prijavila i omogućila zapošljavanje 10 gerontodomaćica koje su brinule osobama starije životne dobi. One su surađivale također i sa našim volonterima koji su dio Europske službe solidarnosti. Ono što je tu možda važno napomenuti, ovaj projekat traje inače godinu dana, tako je to bilo do sada, postoje naznake da će biti dugoročniji i 30.9. je gerontodomaćicama istekao, nažalost, ugovor. Evo ono što se u suradnji sa nadležnim tijelima sada zagovara da ti projekti budu dugoročniji, jer to što 85 umirovljenika o njima se brine ne znači da kada osobe nemaju više ugovor, da ne postoji potreba skrbi za njih. Tako da smo se mi tu odlučili kao udruga, iako nemamo aktualan projekat, i dalje reorganizirati i zapravo u potpunosti volonterski kroz naše zaposlenike i dalje pomagati 85 umirovljenika u iščekivanju evo novog razdoblja kada će se otvoriti natječaj gdje ćemo, nadamo se, zaposliti i veći broj gerontodomaćica, jer doista postoji velika potreba i hvale je vrijedno što je Republika Hrvatska omogućila zapravo i prijavu ovakvih projekata gdje pomažemo i zapravo ženama koje su teško zapošljive, ali isto tako i umirovljenicima. Ono što ljudima zanimljivo je da upravo udruga mladih zapravo provodi ovakvu aktivnost, ali nama je to nešto što smo zapravo radili prije, a ovo je samo pretočivanje nekako u praksu i malo profesionalni rad.
Evo, mi imamo tim ljudi koji zapravo i selektira, a isto tako imamo YouTube video, ne znam je li imamo dostupnost možda s klikom na ovaj impres pozitivno utječe na život osoba starije životne dobi. Ako nema, dobro. Kroz fotografije ćemo, ali sve pozivam evo da posjete YouTube gdje mogu naći kanal udruge Impres i pronaći kroz video isječke na koji način i što rade osobe starije životne dobi s mladima i što mi radimo i kako pomažemo. Napominjem, to je riječ o ruralnoj sredini i to je, možda ima jednu dodatnu vrijednost. Isto tako, udruga Impres ima i volonterski centar mogućnosti gdje organiziramo na području cijele Bjelovarsko-bilogorske županije potrebe zapravo i osoba starijih životne dobi, ali i drugih organizatora volontiranja. Tako da su naši korisnici i organizatori volontiranja i druge udruge kao što je Udruga umirovljenika Končanica, gdje se često umirovljeničkim udrugama događa da možda dobiju projekte gdje administrativno nisu sigurni na koji način uključiti volontere i tu nekako kao volonterski centar zapravo imamo važnu ulogu, ali i to pokazuje u praksi koliko je važna ta suradnja starijih i mladih, jer je u svom toj tehnologiji zapravo nekad se i mlađim ljudima teže snaći, a gdje ne osobi starije životne dobi koja zapravo je živjela u dobi kada još nije bilo ni mobitela. Tako da smo tu doista našli jednu jako lijepu suradnju sa gotovo svim udrugama s područja Bjelovarsko-bilogorske županije. Taj je projekat pak pod podrškom nadležnog Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Provodimo i brojne volonterske akcije kao što je čistimo, spremamo, pomažemo kositi travu, radimo kognitivne vježbe sa umirovljenicima, organiziramo hodajuće izložbe s obzirom da često umirovljenici nisu naravno u mogućnosti hodati, izaći negdje, pogledati izložbu. Zapravo puno puta smo nosili slike, fotografije upravo u umirovljenički centar i trenutno radimo knjigu otisaka života gdje prikupljamo priče umirovljenika o njihovom životu i što oni žele poručiti mladima i kako je njima bilo živjeti, gdje želimo predstaviti one ljude koje možda ne trebaju biti poznati u životu, ali želimo prikazati priče običnih ljudi. Zatim imamo aktualan projekat, isto naš dugogodišnji volonterski rad sa umirovljenicima smo pretočili evo u jedan projekat i mi smo tu aktivni u zajednici. Zapravo naziv projekta proističe iz dva razloga i mi smo tu aktivni u zajednici. Kada smo vidjeli poziv za prijavu za kvalitetnih života umirovljenika, nekako naš rad do sada se pokazao da i jedni i drugim nam se čine možda malo marginalizirani u društvu. S jedne strane umirovljenici, s druge strane često mladi. Svi kažemo da trebaju participirati, ali u kojoj mjeri doista oni imaju priliku vidjeti da se taj glas čuje, implementira. Možda oni koji evo imali su prilike u životu biti na poziciji da predstavljaju mlade, ali mlada osoba koja u ruralnoj sredini teško dođe do informacije zapravo da se njen glas čuje. Pa smo nazvali projekat i mi smo tu aktivni u zajednici. To za nas znači i mi kao mladi smo aktivni i stariji isto i zapravo jedni drugima dajemo podršku. Kroz taj projekat radimo društvene i logičke igre, zajedno igramo Pikado, kartamo. Pikado su svi umirovljenici gotovo bolji od nas mladih. Evo i imamo i ove neke malo modernije igre koje primjenjujemo, kreativne aktivnosti provodimo, naročito sada pred Božić, zatim pred Uskrs smo zajedno naravno farbali pisanice. Provodimo informatičke radionice, za to nam se pokazao poseban interes, naročito za vrijeme korone gdje nam i srednjoškolci volontiraju i prenose znanje kako se lakše čuti sa obitelji putem Skype-a, putem mailova. Zajedno vježbamo i provodimo različite tjelesne aktivnosti, nordijsko hodanje. Podržavamo umirovljenike prilikom realizacije ideja. Dakle, evo imamo jednog gospodina Željka koji je prvi puta u svom životu organizirao
izložbu za Valentinovo, izložbu za Uskrs i on nama kaže to mi je bio najljepši događaj u životu, a mi smo mu dali podršku za realizaciju. Zatim zajedno smo čistili i zapravo primjećujemo što treba i na koji način doprinijeti zajednici. Turističke šetnje organiziramo sa umirovljenicima u njihovim gradovima, jer često umirovljenici možda godinama prolaze, ali ne čuju i nemaju prilike čuti one priče doista od turističkog vodiča o svom gradu. Brinemo o malim znakovima pažnje kao što je podjela krafni, zatim smo napravili više od 1000 medenjaka pred Božić i podijelili i to je sve i u suradnji sa volonterima iz Europske službe solidarnosti, što daje dodatno značaj onome što je danas pričala i ravnateljica Agencije za mobilnost i programe Europske unije. Obilježavamo i Međunarodni dan starijih osoba, zatim radimo besplatne izlete kao što je izlet u Crikvenicu, posjet Zavičajnom muzeju Ozalje, zapravo sluškujemo ono što umirovljenicima treba. Posjet zoološkom vrtu. Isto tako imamo infocentar za umirovljenike. To je zapravo jedna socijalna inovacija, tako da na lokaciju Daruvaru Ivana Zajca 3, Bjelovaru Masarikova 8, Grubišnom polju Trg Bana Jelačića 7 i u Zagrebu u Ilici 117a imamo organiziran infocentar za umirovljenike gdje se umirovljenici mogu informirati o onom svemu što njima treba. Još jedna naša inovacija zajednička jesu umirovljeničke novine, tako da će i ovaj događaj biti u umirovljeničkim novinama koje se besplatno dijele na području Bjelovarsko-bilogorske županije. Mi imamo zaposlenog umirovljenika. Kulturnjak HR je projekat za osobe starije životne dobi, online aktivnosti iz kulture za starije. Ali isto tako i za mlade i za starije, s obzirom da govorimo o međugeneracijskoj solidarnosti, evo naglašavam upravo taj segment. Isto mediji nas u velikoj mjeri prate, evo zahvaljujemo se što i danas imamo priliku predstaviti, a dok mi sada ovdje držimo konferenciju, naši mladi zajedno s umirovljenicima se nalaze u jednom OPG-u na Malenom brijegu. Nažalost nisam mogla biti s njima, nego sam ovdje i zajedno sa umirovljenicima iz cijele županije zapravo uče i o ljekovitom bilju, ali i imaju zajednički ručak i nekako uzajamno dajemo veliku socijalnu podršku jedni drugima. I evo, nekako naš citat koji često se vidi i u udruzi je citat Alberta Einsteina: nemojte ostarjeti, koliko god živjeli, uvijek se ponašajte kao znatiželjno dijete pred velikom misterijom zvanom život. Međugeneracijska solidarnost je samo jedna od aktivnosti koju provodi udruga Impres, ali Impres ima i centar za mlade koji se nalazi na 100 i nešto kvadrata u gradu Daruvaru. Europsku službu solidarnosti, znači 13 volontera, akreditirani smo za to. Trenutno, upravo u ovom trenutku u Samoboru provodimo sa mladima iz 4 različite države projekat Digital Detox koji je vezan za Erasmus i vodimo mlade zapravo, evo idući tjedan u Italiju na temu baš održivog razvoja i zaštite okoliša, jug Italije gdje nam se uključuju SDG ambasadori, zatim u Latviju na temu diskriminacije, ksenofobije i vrlo smo aktivni zapravo u svim segmentima. Radimo i sa djecom i mladima, a ono što nas pitaju umirovljenici je zašto ne postoji Erasmus za umirovljenike. Pa evo, započela sam i otvorila tu temu i sa gospođom Gladović. Nadamo se da će i to biti moguće u suradnji s mladima. Hvala. Evo, gospođo Herceg, hvala vam puno na vašem izlaganju u kojem smo zapravo imali prilike vidjeti kako to u praksi izgleda, dakle kakvi su sve programi i zapravo kakve aktivnosti kao organizacija civilnog društva nudite u području međugeneracijske solidarnosti, dakle i mladima i onima starije životne dobi. Ujedno hvala i na primjerima koje ste dali o pitanju premošćivanja određenih vremenskih perioda kada su resursi za financiranje projektnih aktivnosti manji, kao i to, kako sam dobro razumio, zapravo edukaciju drugih organizacija civilnog društva
društva, kako da se zapravo postave na noge i na kraju zagovaranje na nacionalnoj razini. Hvala vam puno. Nastavljamo sa voditeljicama projekata i programskim suradnicama Mreže Mladih Hrvatske, gospođom Valentinom Gambirođa-Staković i gospođom Sandrom Rozman-Papak. Zapravo će nam ove predstavnice govoriti o EU dijalogu sa mladima, i zapravo će nam iznesti koji su njegovi ciljevi, koje su temeljne postavke, koja je bila metodologija provedbe i na krajnjoj liniji koji su ishodi i rezultati provedenog dijaloga. Evo, molim vas da preuzmete riječ. Hvala i pozdrav svima. Evo, ja bih prije svega rekla tko smo mi, odnosno tko su Mreža Mladih Hrvatske. Mi smo Nacionalni savez organizacija mladih i za mlade koji okupljamo 72 udruge i djelujemo s ciljem osluškivanja njihovih potreba, koji potičemo razvoj kvalitetnih politika za mlade, ali isto tako i osluškivanja sektora i odgovaranja na potreba ne samo naših članica, nego cjelokupnog sektora. Kada pričamo o dijalogu Europske unije s mladima, možda ovako na prvu on se čini kao jedan kompliciran proces, no u praksi to zapravo nije tako, a izuzetno je relevantan ako pričamo o području uključivanja mladih u donošenje odluka. Pa bih evo zamolila ako možemo pustiti prezentaciju. A može da kliknemo, kažete. Ok, može i ta opcija. Klik. Kliknica mene. Ako pričamo o definiciji toga što je dijalog EU s mladima, mi ga volimo skraćeno zvati DEUM, možda je malo bliži ako baš radimo konkretno sa mladim osobama, a tu zapravo pričamo o procesu izravnih konzultacija mladih i donositelja odluka, kojim nastojimo omogućiti da se mišljenja mladih uistinu čuju, da se njihov glas čuje kako na lokalnoj, tako i na nacionalnoj razini, odnosno da ono što oni smatraju ključnim uistinu u jednom trenutku bude dio politika za mlade. Možemo ga približiti i na način da pričamo o njemu kao jednom participativnom procesu u kojem mladi donositelji odluka uistinu surađuju međusobno i kako sam i rekla u samom startu, uistinu zajednički oblikuju preporuke za poboljšanja mladih diljem cijele Europe. Možemo ga također nazvati i alatom. Zašto alatom? Zato što on služi kao jedan mehanizam upravo kojim se omogućava da ono što je mladima potrebno bude dio politika za mlade, ali isto tako je to jedan prostor u kojemu mladi aktivno pridonose razvoju politika za mlade na europskoj i nacionalnoj razini. On se temelji na strategiji Europske unije za mlade za razdoblje 2019. od 2027. No ono što je ključno kada pričamo o dijalogu, on je započeo tamo još prije dobrih 10-ak godina. Započeo je 2009. godine, a zapravo mi smo ga ispred Mreže Mladih Hrvatske počeli provoditi već i 2011. godine prije no što je zapravo Hrvatska uopće ušla u Europsku uniju. Ono što je jako važno za reći je da svaka zemlja kada uđe u Europsku uniju obvezuje se da će implementirati DEUM u svoje procese. Nekada je on bio dio strukturiranog dijaloga, odnosno tadašnje Europske strategije za mlade za razdoblje od 2010. do 2018. godine, a kako se s vremenom stvari moderniziraju, tako je on danas nazvan DEUM-om. I jedan od ključnih rezultata o kojima ćemo zapravo i još pričati je strategija Europske unije za mlade za razdoblje od 2019. do 2027. godine. Kako su temeljni principi strategije Europske unije za mlade aktualne, uključivanje, osnaživanje i mladih, to su isti principi koje primjenjujemo kada pričamo i o provedbi DEUM-a u praksi. Ovu strategiju prate nam 4 dodatka koje moramo svakako spomenuti. To su ciljevi za mlade, o kojima ćemo i Sandra i ja za koju minuticu nešto više reći. Ovu strategiju prati i 3-godišnji plan provedbe strategije, koje uskoro čekamo i novi plan, te obnovljeni okvir za provedbu DEUM-a, ali i dodatak posvećen kreiranju nacionalnih planova za provedbu strategije.
Evo, sada sam ja. Ja ću vam nešto više reći o ovom možda malo dosadnijem, proceduralnijem dijelu DEUM-a. Zapravo pričat ću o procesu i o akterima samog dijaloga. Pa bih počela s njegovim ciljevima, to je dakle poticati sudjelovanje mladih u demokratskom životu Europe, promicati ravnopravno sudjelovanje mladih žena i muškaraca, uključiti različita stajališta i osigurati otvorenost prema svim mladima kako bi se doprinijelo oblikovanju politika, te dovesti do pozitivnih promjena u politici za mlade na svim razinama. Kao posljednje, ojačati građanske kompetencije mladih i osjećaj pripadnosti društvu i Europskoj uniji. O tome smo malo mogli i slušati u ranijem izlaganju. Znači, DEUM je isto jedan od mehanizama kojim se pokušava nekako usaditi vrijednosti europskog identiteta za mlade. Sad, kako taj proces funkcionira? Dakle, on se odvija u ciklusima. Ti ciklusi traju po 18 mjeseci. Ti ciklusi podijeljeni su u 3 faze. Svaka faza traje 6 mjeseci, a one se podudaraju s predsjedavanjem Vijećem Europske unije. Dakle, odnosno s tih 18 mjeseci koliko traje predsjedavajući trio. Dakle, kako to izgleda? Da 3 države članice unutar tog ciklusa u suradnji s Europskom komisijom i Europskim forumom mladih definiraju neki tematski okvir, zatim provode konzultacije o svim zemljama i nakon toga oblikuju i donose zajedničke preporuke. Sad ćemo nešto detaljnije čuti o tome. Dakle, ko su akteri na tim razinama? Na europskoj razini to je Europska upravljačka skupina koju čine predstavnici Europskog foruma za mlade. To je krovna organizacija koja okuplja nacionalna vijeća mladih, među kojima je i hrvatska predstavnica Mreža mladih i međunarodne organizacije za mlade. Tu je i Europska komisija kao izvršno tijelo Europske unije i predsjedavajući trio, odnosno predstavnici, odnosno ovisno o fazi, predstavnici država koja trenutno predsjedava Vijećem Europske unije. To su predstavnici relevantnih ministarstva, nacionalnih tijela nadležnih za mlade i nacionalnih vijeća mladih. I nacionalne agencije. Sad nije ravnateljica Ampeo tu da me čuje da sam ih skoro izostavila. Dakle, dolazimo do nacionalne razine. DEUM-om koordinira na nacionalnoj razini nacionalna radna skupina za provedbu dijaloga. Ona ima nekoliko svojih stalnih članova, to su nacionalno tijelo nadležno za mlade, naš središnji državni ured, krovna organizacija mladih, Mreža mladih Hrvatske, te naša agencija za mobilnost i programe Europske unije. Ove druge relevantne udruge mladih i institucije zapravo ovise o temi nekog ciklusa. Recimo, kada je tema ciklusa bila, kako je sad, prostor i sudjelovanje za sve, onda ćemo pozivati udruge koje imaju fizičke prostore za mlade, kojima je to djelatnost kojima se udruga bavi i koje zapravo imaju neka relevantna iskustva o toj temi. Također, stručnjaci i istraživači biraju se istom logikom. Sad dolazimo i do lokalne razine, po mom mišljenju moguće i najbitnije razine, zato jer na toj razini se provode konzultacije s mladima. I to je razina gdje mi radimo konkretno s mladim ljudima, gdje ih se pita za mišljenje i gdje pa po prvi put neke od njih se pita ne samo za probleme koje prepoznaju u svojim zajednicama, nego i kako njih riješiti. Dakle, potiče se proaktivno razmišljanje, usađuje se vrijednost da su oni koji su nositelji tih promjena i zapravo se daje motivacija da idu dalje u tom smjeru. Dakle, da se aktiviraju u političkoj participaciji na svim razinama. Sad malo pobliže samo, to ću brzo proći te faze DEUM-a, zato jer nisu pretjerano zanimljive. Dakle, kako one izgledaju? Na početku, kako smo spomenuli, Europska upravljačka skupina donosi tematski prioritet, izrađuje metodologiju i vraća metodologiju prema nacionalnim radnim skupinama. Organizira se prva Europska konferencija za mlade i to u državi koja trenutno predsjedava vijećem i tamo se pobliže definiraju elementi tog ciklusa i načina provođenja konzultacija i s time zapravo započinju online i offline konzultacije s mladima. Tu dolazimo do druge faze gdje se prikupljaju te informacije koje su skupljene na lokalnim razinama i
oblikuju se zajedničke preporuke na drugoj Europskoj konferenciji za mlade koja također se održava u državi koja u to vrijeme predsjedava vijećem. Tu je možda i bitno napomenuti da na svakoj od tih europskih konferencija za mlade sudjeluju i predstavnici mladih, znači i delegati. Nisu samo predstavnici ministarstava, udruga i neki, ajmo reći, predstavnici koji inače imaju dostupnost nekim strukturama odlučivanja, nego su to i mladi koji nisu organizirani, nego jednostavno imaju interes i žele sudjelovati. I nakon oblikovanja zajedničkih preporuka zapravo se te preporuke vraćaju na nacionalnu razinu kako bi se konzultirale s relevantnim dionicima. Te revidirane preporuke i mišljenja vraćaju se poslije toga na europsku razinu i na posljednjoj konferenciji one se oblikuju u konkretne mjere i politike za mlade. I to se usvaja i s time zapravo nacionalne države i nacionalna tijela nadležna za mlade se na neki način obvezuju da će dalje koristiti te preporuke u svojim nacionalnim politikama. Evo, sad će i vizualno to malo bolje približiti moje ovako to zapravo vizualno izgleda, nije ovako komplicirano kako je Sandra opisala. Ono što je ključno je da sve započinje na europskoj razini, gdje se zatim spušta na nacionalnu razinu, odnosno na nacionalne radne skupine i ovaj ključni dio koji, kao što vidite, je u središtu cjelokupnog procesa. To je ta lokalna razina gdje se izravno radi sa mladima, odnosno gdje se uistinu njihov glas čuje. To se opet vraća na europsku razinu i opet spušta na nacionalnu razinu cijeli proces kako bi se ta mišljenja, ti zaključci, na posljedku preporuke uistinu provodile na nacionalnoj razini, odnosno kako je Sandra i rekla, ono što je ključno je da se države članice obvezuju na usvajanje tih zaključaka i tih preporuka. Nećemo sada ovdje čitati, ovdje možete vidjeti ukratko koji je to pregled svih dosadašnjih ciklusa. Ono što bismo rado izdvojile je 6. ciklus, a to su Mladi u Europi što slijedi. Zašto? Zato što jedan od ključnih rezultata upravo tog ciklusa su bili ciljevi za mlade koje smo ranije spomenule, a još ćemo ih i dodatno izdvojiti. I to je to, možemo dalje. Ono što je također Sandra spomenula, to je da je trenutni 8. konzultacijski ciklus DEUM-a u provedbi, koji zapravo završava zajedno s krajem ove godine. Te trenutna aktualna tema je prostor i sudjelovanje za sve. I još ne znamo koji će biti tematski prioritet za naredno razdoblje, odnosno od 2022. koje slijedi. Zašto ne znamo? Do sada je iskustvo pokazalo da evo u proteklih ciklusa, protekla 2 ciklusa su bile tematski prioriteti upravo temeljeni na europskim ciljevima za mlade i očekujemo da će se taj pozitivan i dobar trend zapravo nastaviti i u novom ciklusu. I držimo fige da to bude mentalno zdravlje oko kojeg smo se i ovdje svi okupili. Da, to bi bilo krasno. Što su to zapravo ciljevi za mlade? Europski ciljevi za mlade ili Youth Goals su jedan uistinu važan dokument za mlade koji je došao od samih mladih, odnosno rezultat je DEUM-a. To je područje u kojem su mladi sami diljem Europe rekli što je to njima važno i oni su sami odabrali tih 11 prioriteta kojima se svi mi koji radimo s mladima zapravo u narednim godinama moramo intenzivno baviti. Mi ćemo vam sada pročitati koji su to konkretno ciljevi za mlade. To su nam povezivanje Europske unije s mladima, ravnopravnost svih rodova, inkluzivna društva, informacije i konstruktivni dijalog, mentalno zdravlje i dobrobit, kako je Sandra istaknula, nadamo se da će to biti jedan od tematskih prioriteta, poticaj mladima iz ruralnih sredina, recimo kada je Hrvatska bila predsjedavajuća zemlja, ovo je bio naš tematski prioritet, kvalitetni poslovi za sve, kvalitetno učenje, aktualni ciklus prostor i sudjelovanje za sve, održiva zelena Europa te organizacije mladih i europski programi. Evo, za kraj bi možda samo htjeli izdvojiti i uspjehe Hrvatske. Da se malo i mi pohvalimo. Tako je, uspjehe Hrvatske nacionalne radne skupine za provedbu dijaloga u pogledu sudjelovanja mladih. Tako smo u 6. ciklusu bili 4., u 7. ciklusu smo bili 5., a sada u aktualnom 8. ciklusu smo 2. po ukupnom broju sudjelovanja od svih država članica Europske unije. I voljeli bi zapravo da
se taj potencijal mladih koji su zainteresirani, koji žele sudjelovati, da se on iskoristi i da sad smo malo okruženi donositeljima odluka i da se njihova mišljenja stvarno uzmu kada se donose odluke i da se jednostavno ne rade politike za mlade bez samih mladih. Ali isto tako, evo samo da podvučemo, u slučaju, znači ako nas slušaju mlade osobe, ali i predstavnici organizacija mladih i za mlade, pozivamo vas sve da nam se ne ustručavate obratiti bilo kojim kanalima ako ste zainteresirani za uključivanje u DEUM. To je zapravo ono što bismo ispred mreže mladih Hrvatske htjeli postići, a to je širenje naše mreže i širenje multiplikatora DEUM-a. Hvala. Hvala vam puno na vrlo zanimljivom izlaganju i čestitke na uspješnoj aktivaciji mladih da se uključe zapravo u provođenje dijaloga EU sa mladima, ako sam dobro razumio što ste rekli da ste u ovom ciklusu drugi na razini Europske unije. Ono što smo imali prilike čuti zapravo od kolege Perkušića je individualna razina aktivacije na razini Europske unije, a ovdje smo zapravo imali primjer čuti vrlo strukturiranu kolektivnu aktivaciju mladih na razini Europske unije. Pa evo, vjerojatno ona napomena koja dobro ide uz to zapravo jedna i druga vrsta aktivacije da se mladi ne trebaju brinuti. Dakle, da s obzirom da je aktivacija strukturirana u bilo kojem trenutku da se uključi, ja sam siguran da zadaci koji će im biti dani ili načini aktivacije da će biti primjereni razini razumijevanja materije zapravo koja se obrađuje i da zapravo ovdje je riječ o svima panelistima koji su prisutni, ljudima koji su nekoliko desetljeća uključeni zapravo i u rad s mladima i organizacije koje se bave mladima, tako da siguran sam da pristup kojim ćete mladima pristupiti će biti dovoljno dobar da se uključe u bilo kojem trenutku. U tom svjetlu nastavljamo zapravo dalje. U nastavku... Pardon, me čujete? U nastavku imamo European Solidarity Corps volonterku, gospođu Katarina Rende Dominis, koja će nam predstaviti važnost i glavne odrednice, to jest teme i ishode same konferencije o budućnosti Europe. Pa evo, molim vas, gospođo Rende Dominis, da krenete sa svojim izlaganjem. Evo, hvala. Kao prvo, dobro je, jako mi je drago što ste to spominjali. Htjela sam u svakom slučaju spomenuti da sam ja u stvari nekako i proizvod tih europskih programa koje je predstavljala gospođa Gladović. Ja sam u stvari polutalijanka, poluhrvatica i vratila sam se u Republiku Hrvatsku zahvaljujući Europskim snagama solidarnosti. Započela sam kao volonterka i sada predstavljam u stvari Republiku Hrvatsku. Imali smo tu čast kao udruga mladih da predstavljamo Hrvatsku u konferenciji za budućnost Europe i zajedno sa gospodinom Mrša koji je naš predsjednik uskoro ćemo biti i na plenarnim sjednicama u Strasburgu i u stvari mislim da je ovo najbolji način da nekako i zaokružimo ovu konferenciju, da predstavimo šta je u stvari konferencija o budućnosti Europe i koji je taj mehanizam koji je u stvari ljudima dosta i kompliciran za razumjeti, ali pokušat ću ga nekako i pojednostaviti. Ovako, kao prvo, šta je uopće konferencija u budućnosti Europe? Malo smo čuli od gospođe Šuice šta je i o čemu se radi. Prvenstveno je jedinstvena prilika da se europski građani uključe direktno i da rasprave o izazovima i prioritetima Europe. Najinteresantnija stvar je da je ovaj mehanizam u stvari odozdo prema dolje, taj bottom-up approach, gdje građani, civilno društvo, lokalne zajednice budu u stvari u središtu rasprave i budu dio tih vijećanja u europskim institucijama. Jako je inovativni pristup jer kao prvo se na neki način pokušava i približiti tu digitalnu transformaciju o kojima svi pričamo europskim građanima i uključiti ih na taj način i u nekakve, najmo reći, face-to-face situacije kao što su paneli građana i same sjednice. Vrlo je bitno, ja mislim, i reći da ne postoji unaprijed određeni ishod ove konferencije, nego će se vidjeti na kraju konferencije šta sami građani obrazlože i ideje građana će biti one koje će u stvari zaključiti konferenciju. I u stvari zašto je bitna?
Zato što na ovakav način će europske institucije dobiti relevantne povratne informacije o izgradnji zdravog kontinenta nakon COVID-19 pandemije, o borbi protiv klimatskih promjenama, socijalnoj pravednosti, jednakosti i međugeneracijskoj solidarnosti, digitalnoj transformaciji Europe, europskim pravima i vrijednostima, demokratskim temeljima Unije i, što je možda najrelevantnije od svega, o tome kako ojačati demokratske procese na kojima se temelji Europska unija. Znači, kako ona funkcionira? Kao prvo, postoje paneli građana, digitalna platforma i događaj za građane i plenarni sastanci. Ajmo reći zašto je centralna digitalna platforma, zato što je ona najbitniji dio ove konferencije i sami događaj za građane, kao što je ovaj danas. Informacije koje se dobiju iz tih iz digitalne platforme i iz događaja za građane će onda biti će se predstaviti na plenarnim sjednicama u Strasbourgu. Znači, kao prvo, digitalna platforma je višejezična. Razlog je što je bilo jako bitno približiti Europsku uniju svim građanima i građanima koji ne komuniciraju na engleskom jeziku, tako da je svaka ideja i sav sadržaj digitalne platforme se može prevoditi na svaki jezik Europske unije. On je mjesto u stvari za tu razmjenu ideja građana i za slanje online objava koje će se onda prikupljati, analizirati i objavljivati tijekom konferencije. Druga najbitnija stavka su samoorganizirani događaji koji, kao što je ovaj danas hibridni, mogu biti na mreži, uživo i hibridno. Događaje održavaju ljudi i organizacije, kao i nacionalne, regionalne i lokalne vlasti diljem Europe. Te sve informacije onda završe i na europskim panelima građana, gdje građani raspravljaju o različitim temama na temelju doprinosa građana putem digitalne platforme. I na kraju sve što se zaključi na plenarnim sastancima građana, na panelima građana će završiti na plenarnim sastancima. I ovo je u stvari jedan vizualni način objašnjavanja konferencije i tijeka konferencije. Upravo prije 4 dana je u Strasbourgu bila i treći europski panel građana. Uskoro će biti i zadnji i te će se 22. listopada će se održati plenarna sjednica. Sve što će izaći iz te plenarne sjednice će biti kao prvo, povratno će se vratiti na drugim panelima građana i sve će završiti izvršnom odboru i promatračima, te će svi zaključci konferencije u stvari završiti zajedničkom predsjedništvu koji su predsjednici Europskog parlamenta, Vijeća Europe i Europske komisije. Znači, o samim temama konferencije. Teme konferencije su u stvari razlog zašto ih ima toliko i što su to teme je od raznih istraživanja je proizišlo da su to najbitnije teme među građanima i zato su tu teme klimatske promjene i okoliš, zdravlje, snažnije gospodarstvo, EU u svijetu, vrijednosti i prava, vladavina prava i sigurnost, digitalna transformacija, europska demokracija, migracije, obrazovanje, kultura i mladi i zato što naravno ideje ne moraju samo biti u tim okvirima, ima i prostora i za druge ideje. I sada bih htjela malo raspraviti o samim događajima i isprezentirati nekakve konkretne ideje koje su proizišle iz tih događaja. Ja sam prisustvovala na događaju za građane u Lisabonu, gdje, kao što možete vidjeti, su bili i ostali predstavnici građana, predsjednica Europskog foruma mladih, 50 građana koji su odabrani za panele europskih građana i Erasmus studenti.
i naravno i supredsjedavajući izvršnog odbora koji su potpredsjednica Europske komisije Dubravka Šuica, zastupnik u Europskom parlamentu Guy Verhofstadt i tada je bila portugalska državna tajnica za pitanja EU-a Ana Paula Zaharias i glavne točke rasprave su bile kao prvo u kojoj će mjeri konferencija doista uključivati građane i kako se ljudi mogu više uključiti osim objavljivanja ideja na platformi. Druga točka rasprave bitna je bila kakve su ambicije i opredjeljenje institucija za praćenje rezultata. Treće, što Europa stvarno može učiniti ako se države članice ne slažu i ne dijele iste vrijednosti na konferenciji. I ovo su neki od ishoda. Kao prvo, proizišao je prijedlog za zajednički europski srednjoškolski program i priznavanje srednjoškolskih kvalifikacija. To je nešto što je gospodin Kovačić prije raspravljao o tome. Izišla je potreba da se dosegnu mladi koji nisu uvjereni u Europu i koji su marginalizirani. To možemo i u našem radu vidjeti u ruralnim, pogotovo ruralnim sredinama, da najčešće kao prvo ne znaju za postojanje nekakvih europskih programa i zaista nisu uvjereni u Europu, u ideju Europe, ne osjećaju se europskim građanima i to je naravno bilo ključno o tome razgovarati. O mogućoj potrebi za promjenom ugovora Europske unije, o potrebi izgradnje prave europske kulture identiteta i kako to učiniti, o potrebi za dosezanjem maksimalnog broja ljudi i korištenjem lokalnih inicijativa, maksimalnog broja ljudi koji bi onda mogli i predstavljati svoje ideje na digitalnoj platformi i na događajima za građane. Potreba za ponovnim pokretanjem rasprava o migracijama i kvotama i po mogućnosti pojačanu suradnju među državama članicama i o zabrinutosti da zbog nekakvih o budućim mogućnostima zapošljavanja i prijedloga priznavanja studija kako bi se ojačala mogućnost rada u cijeloj Europskoj uniji. Dalje, još neke ideje. Bila je važna uloga u našoj raspravi obrazovanja kao moćnog alata i prijedlog europskog kurikuluma koji se bavi pitanjima poput klimatskih promjena, migracija, kao i veća podrška institucijama za mlade. Naravno i podrška civilnom društvu u Europi koja nedostaje ponekad i uloga civilnog društva u konferenciji kao, ajmo reći, multiplikator same konferencije. Kritike migracijske politike koja nije zadovoljavajuća građanima, predstavnicima građana u Lisabonu, što znači da točno se sjećam i predstavnice koja je bila građanka iz Lisabona koja je predstavljala da nakon toliko godina što je živjela u Europskoj uniji svejedno i ona je bila jedina koja je predstavljala u stvari Portugal na portugalskom i govorila je da nema iste prilike i mogućnosti kao i ostali Portugalci. I o tome da je potreba da se konferencija učini poznatijom, na primjer putem društvenih mreža i ostalih medija. I daljnji događaj kojeg smo u stvari mi kao udruga mladih u EU u Šibeniku organizirali. Malo ću pričati o tome o čemu smo razgovarali. Kao prvo, glavne točke rasprave su bile važnost konferencije i o politikama za mlade. Gospođa Glavak je predstavljala Next Generation EU kao plan oporavka koji je smišljen kako bi se otklonili nekakve ekonomske i socijalne štete koje su prouzročene od pandemije COVID-19 i programi Europske unije koji su u potpunosti usmjereni na mlade. Tamo smo isto razgovarali o DEUM-u i o projektu Europe Goes Local i
tako i kao rezultat toga o Europskoj povelji o radu s mladima na lokalnoj razini. Evo malo i slika iz tog eventa. I naravno, da zaključim, kako dalje. Kraj konferencije će biti u proljeću 2022. godine. Konferencija, apsolutno svi se predstavnici građana slažu da treba biti jedan prethod za nastavak dijaloga između građana i institucija EU. I kao što sam prije objasnila, planom je predviđeno da će se analizirani prijedlozi građana provesti u djelo nakon konferencije, kao što je već navedeno u zajedničkoj deklaraciji. I to je to. Htjela sam vam i ostaviti par linkova ako želite organizirati vaš event, nekakvi informativni materijali koji vam sigurno mogu biti od pomoći u slučaju da želite vi sami nešto organizirati i uključiti se. Eto, to bi bilo to od mene. Hvala puno gospođi Rinde Dominis. Dakle, imali smo prilike čuti s jedne strane dijalog EU s mladima kao oblik top-down pristupa gdje jedan i drugi su oblik kolektivnog sudjelovanja mladih, ali struktura u dijalogu s mladima dolazi iz vrha i spušta se prema kolektivu. I s druge strane, jedan druga vrsta alata gdje zapravo imamo otvoreni pristup gdje iz informacija koje dobivate kroz kolektivnu aktivaciju mladih posredstvom modernih tehnologija i strukturiranjem informacija na panelima, zapravo dobivate strukturu koja proizlazi od bottom-up pristupa, dakle od samog naprema vrhu. Evo ga, zahvaljujem se svima na sudjelovanju na drugom dijelu panela i zapravo na čitavoj današnjoj konferenciji i evo pozivam vas da nastavite druženja i naravno da pratite sve ove linkove, informacije koje su naši panelisti dostavili, da se aktivirate i postanete dio aktivnog građanstva Europske unije. Hvala vam. Evo ga, informacija je, pozivam vas da se još 15 minuta podružimo u prostorima Skupštine grada Zagreba i nakon toga da zajedno odemo na ručak.